Dragi prijatelji, moj današnji gost je admiral Davor Domazet Lošo. Gospodine Domazet, dobar dan, dobrodošli. Hvala lijepa i pozdrav svim gledateljima. Kako podnosite ovu vrućinu? Ali ja sam sa mora, nije to tako strašno. Pa mora u ljetu, u šestom mjesecu biti vrućine, da li jedan stupanj više ili manje, to uopće nije bitno. Pa evo, zapravo glupo pitanje za jednog admirala. Ali evo, baš sad kad to spominjem, malo čas smo imali tu jednu raspravu oko činova u mornarici. Da. Pa dajte objasnite, dakle, što, tko je admiral, tko je kontradmiral i tko je viceadmiral? Dakle, sve mornarice svijeta imaju iste, to je tradicija, inače admiral je od arapske riječi, ali ako znači u prijevodu gospodar mora, vladar mora, za razliku od generala, što znači oficijelan. I to je bitna jedna razlika između admirala i generala, osim toga nijedan admiral na svijetu ne voli baš da ga zovu generalom. Sve mornarice, dakle, imaju činovi, admiralski su komodor, kontradmiral, viceadmiral i admiral kao najviši čin. Neke mornarice u nekim vremenima su imali admirala flote, odnosno velikog admirala. Ali danas u ovim vremenima je najustaljenije ova četiri admiralska čina. Dakle, ja imam najviši čin u Hrvatskoj, kad je pitanje mornarica. Nastalo je u vremena jedrenjaka, ljudi, zašto kontradmiral, zašto viceadmiral. Dakle, tada je bila flota koja se dijelila na tri dijela, glavnina, prethodnica i ona koja je drugi dio kao pričuva flote. Admiral je bio uvijek na glavnini i zapovjedao jednim i drugim dijelom i trećim dijelom flote. Na početku kao prethodnica koja je treba doći u kontakt neprijatelja na neki način izviđanje, bio je kontradmiral, dakle, on je bio kontradmirala da mu omogući zapovjedenje što ima, a viceadmiral je imao pričuva kad će uvesti u bitku koja je na moru, ujedno je bio i zamjenik. Tako da je od tada i uvijek u svim romancama ta podjela na komodor, kao prvi čin koji je dobio zapovjedenje nekim sastavom brodova koji može biti samostalan, to je najčešće bilo, recimo, praćenje konvoja. Poglavito, recimo, u drugome svjetskom ratu komodori su zapovijedali ovim konvojima koji su išli iz Amerike prema Europi. Da, evo, sad slušamo nešto, prije nego što krenemo na našu temu, ali sad kad smo već u pomorskim temama, u Perzijskom zaljevu se nešto dosta zakuhalo, evo sad. Pa je ponovo nekako, navodno, torpediranje dva tankera. Mislim da je to toliko prezirno da ja ne znam više što reći o ovoj tome. Zamislio da se to, dakle, radi se o dva broda, jedan da je mina magneska kojom je naišao na nju, a drugo je navodno da je torpediran. Torpedo se ne lansira tek tako, to moraš imati ili će biti podmornica ili površinski brod. Može se u nekim iznimnim slučajima postati opet na cijev pa sa kopna da lansiraš torpedo. Dakle, to je to vrlo, vrlo, vrlo dvojbeno, ali međutim ono što je zamisljeno, događa se u geopolitičkoj situaciji zaoštravanja i velikih pritisaka Sjedinjenih Američkih Država na Iran, a još je više zanimljivije da se to dogodilo u vrijeme posjeta japanskog predsjednika vlade Iranu, u kojem se traži odgovori umanjenje tih sukoba koji se namjerno projiciraju iz jednostavnog razloga što je to jedna od tri točaka, gravitacijskih točaka, gdje može doći do velikog rata. Kad kažem veliki rat, onda to znači nuklearni rat. Jedna je Južno-Kinesko more i jedna je ovo jugoistok Europe, odnosno planovi koji postoje za stvaranje Velike Albanije. Ali i u Kineskom moru i stvaranje Velike Albanije su ipak na nekoj rižoj razini najviše gdje može eskalirati, a to je upravo rat u Perskom zaljevu. I siguran sam da će opet krenuti optužbe da je to za toga stoji Iran, međutim zašto bi to Iran uvijek se mora, zašto bi to Iran činio, uvijek se mora poći od toga kome nešto koristi ili kome nešto šteti. U ovom trenutku sigurno to ne koristi Iranu, a koristi nekome drugome. Možemo reći da onako koliko se može iščitati, da to koristi Saudijskoj Arabiji, odnosno Izraelu, u pritisku na politiku Sjedinjenih Američkih Država da oni žešće uđe u taj sukob, jer i Saudijska Arabija odobrano je sebe kompromitirala u ratu u Jemenu, gdje su im
snage koje su pokazale da ta njihova oružane snage, snage Jemena su pokazale saudijskim snagama da, jer je to koalicija bila, ne mogu baš mnogo toga učiniti. A s druge strane, Izrael teško može, teško prihvaća, što je razumljivo, ove uspjehe koji se događaju u Siriji, pomognuti Rusijom. Ali tu je nekoliko pozicija, znači Saudijska Arabija i Iran su dvije suprotnosti, dva onako, prilično su snažni animoziteti između njih. Turska isto ne gleda blagonaklono na Iran, Izrael također, s druge strane Iran je u dobrim odnosima sa Rusijom, to se vidilo u Jemenu, vidilo se u Siriji, ne? Sada se Sjedinjene Američke Države uključuju, dvije flote su dole poslali. Je li moguće da zaista dođe do nekog sukoba na liniji Iran i SAD? Dakle, ovako, to je jedna od najproblematičnijih točaka gdje sukob može doći na planetu Zemlji. Tu nikakve dvojbe nema. To sa stajališta geostrategije i politike je potpuno jasno. I ovo je dobro pitanje, da li je, kolika je vjerojatnost takvoga mogućeg sukoba? Jer to neće biti sukob tek takav. Taj sukob će završiti velikim ratom, kao što je rekao. Dakle, nuklearni, a u najmanju ruku, taktički nuklearni oružje. Jer se tu premlamaju, jer mi živimo, zaboravljaju mnogi, ne žele znati. Pod ovim medijima koji su pod zapad, ispiranje mozgova, to je prestrašno. A poglavito Hrvatske, jednako se dio te priče. Dakle, događa se ono što je Orwell napisao u svojom romanu 1984. godine. George Orwell, to mu je pseudonim, njemu je pravo ime Eric Blair. I on je tamo, kad završava svoj roman, kaže da će svijet, nije odredio kad, ali je nakon 1984. tako treba iščitavati, jer je on to napisao neposredno poslije drugoga svjetskog rata, i on je bio na neki način glasnogovornik tih sadašnjih okultne oligarhije, koja upravo pravi nerede diljem svijeta. I kaže da će postati tri tabora, jedan Oceanija, dakle Amerika, jedan Eurazija, dakle Rusija, i treći Istazija, to je Kina. Imamo danas svijet, dakle. I oni će, svi ostali su iza. Dakle, mi se nalazimo u vremenima više polarnosti svijeta. Ali, ovi na zapadu, do sada poglavito duboka država u Americi, ne priznaje taj višepolarnost svijeta, oni dalje žive u uvjerenju da su oni jedina vodeće, da ih sve mogu slušati, da mogu napadati kako god hoće, za to nikome ništa neće odgovarati, da mogu otimati svijetu, da mogu nametati sankcije, jer nametanje sankcije u biti znači nemoć. Kad ti ništa drugo nemoć, nego namećeš sankcije za sve i svašta, onda si ti nemoća, kao taka. U tom kontekstu je moguće da se dogodi taj sukob. Ono koliko mogu iščitavati, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, Donald Trump, izbjegava to. Međutim, pritisak te duboke države, a duboka je država su bankarski sustav, vojno-industrijski kompleks i tiskanje novca federalne rezerve koje je privatnim rukama. I dobro, recimo da dođe do intervencije napada na Iran, ko što smo vidjeli sa, recimo, Iran. Ne može to, što je tako. Kakvi su vojni potencijali Irana? Kako bi to izgledalo? Ja sam to u svojom knjizi, prvo Gospodari kaosa, a onda u Klonovi nastupaju, ponovio taj scenarij, i treći sam ga put na neki način objasnio u svom knjizu Mravljevi zapisi dva što je istina. Taj sukob, davno postoji taj plan, čak je bio kon plan 2800 i tako nekako, u kojem se predvija uporaba taktičnog oružja na Iran. Međutim, to se nije dogodilo. Još vrijeme Bushove je bilo. Dakle, plan, ništa to nije poznato, sve što ima. Međutim, Iran nije Irak. Više scenarij koji su oni izmišljajući od ubojnog otrova pa napali na temelju krivih podataka, namjerno krivih, Irak i razorili državu. Isto su to htjeli na Siriju, pa i nije uspjela, ušla Rusija. A ni Irak, ni Sirija nisu razine Irana. Ljudi ne znaju da Iran nije bilo tko i bilo što. Iran je stara civilizacija, odnosno vaštini staru civilizaciju, persijsku staru 8000 godina. Jedno boštvo je nastalo u Perziji, od tada je došlo. Pa poslije
u kršćanstvo i tako dalje i islam. Dakle, odatle, to je stara civilizacija. Osim toga, gledajući današnji Iran, ima konfiguraciju terena sasvim drugačije od bilo kojih ovih drugih. Samo jedna mala digresija. Amerikanci samo napadali male. Nikad oni nisu imali veliki rat sa ozbiljnom zemljom. U prvi i drugi svjetski rat oni su pustili 2-3 godine da izgine Europa iz krvari, onda se oni uđu unutra i tobože oni završavaju rat po svojim principima. Oni nikada nisu bili u sukobu s jednom ozbiljnom zemljom. Iran je sad ozbiljna zemlja. A ozbiljna je zemlja između ostaloga, što je površina Irana veća nego površina Njemačke i Francuske zajedno. Iran ima preko 80 milijuna stanovnika. Iran ima danas, koliko se može vidjeti, i tehniku i tehnologiju koje zna uzvratiti. Iran mogućnost ima da vodi asimetrični rat. Neće voditi klasični asimetrični rat da pusti da ga Amerikanci... Kako biste da krenu protunapad? Ne, asimetrični, nismo znači. Simetrija je, recimo, da Amerikanci krenu sa krstarećim raketama, ni one više nisu, to je već potrošeno i pogasalo se u Siriji. A prema Iranu će se još više pokazati kao loš. On ne zna šta će sa tim više krstarećim raketama. Osim toga, njihov sustav američki Patriot je Patriot van neozbiljan u odnosu jer elektronskom, to je već cyber ratovanje, učinilo ga bezvrijednim, bez ikakvih napada, bilo kakvim raketama. Dakle, u tom, kad kaže asimetrični rat, a to je znači da će raznim oblicima napasti sve američke ili mnoge američke baze diljem ovoga... To sam mislio, znači... Da, diljem Bliskog i Srednjeg istoka. Sve će biti na ovakav i onakav način. Turska, Saudijska Arabija. Oni zatim mogu projecirati moć i van ulaska u prolaza Hormuz. Oni asimetrični rat ako zatvore, a mogu, zato ima uvjet, već se uvjet, oni su razradili operaciju zatvaranja Hormuza u kojoj je određen jedan njihov zapovjednik tih snaga za zatvaranje, jedan admiral. To znači da će biti bankrot distribucije nafte. I nafta će enormno otići. Svijet će morati reagirati na neki način što ima. I uzimo jednu pretpostavku. I sad, evo, recimo plašenje. Kaže, američka flota doplovila je udarna skupina nosača zrakoplova, doplovila tamo. Pa peta flota američka, dakle šesta je u Sredozemlju, druga je u Atlantiku, peta je tu na tome području i sedma flota je na istom. Pa Amerika ima operativno samo dva nosača zrakoplova, jednako koji mi Hrvati, dva mi, otprilike to bi. Pa naravno u toj floti mora biti najmanje jedna skupina nosača zrakoplova, uvijek da bi projecirali moć. Znalo se kad su operacije bile u vremenima, recimo Rolanda Regena u Sredozemlju je bila tri skupine nosača zrakoplova, udarne skupine. Dakle, ništa novo, ali to medijske, to izgleda strašno. Danas, udarna skupina nosača zrakoplova američke ne predstavlja onu snagu koju je do juče imala. I to su sve elementi u kojim će se, to se više igra, više se oni prikazuju, više se plaši svijet, drži se u neizvjesnosti, nego što postoje objektivne prosudbe. Valjda i sa jedne, sa druge, treće strane sjedu neki pametni ljudi. General pa kaže, ljudi moji, pa to će nas odvesti u katastrofu čovječanstva. Ali ne treba tome, jer kao što ima pametnih, ima i druge, i drugih onih koji ne razumiju, da tako kažem. Upravo to pripremaju, jer sada, znači prije mjesec dana su bila tobože dva napada na tankere. Ma to su oni sami izmislili, tamo se i ostale. Sada je došla japanska delegacija, pokušala se vidjeti. Ma niko od njima više to ne vjeruje. A napadnuti su tankeri koji su prevozili naftu za Japan. Zato jer su priopćenja koje su došla posjetom japanskog predsjednika vlade Iranu, službeni, došla su išli u pozitivnom smjeru. E sad to treba dok je još tamo Abe, dakle još predsjednik japanske vlade u Iranu, u Teheranu, treba napraviti nered. I to su oni napravili, nekakav tanker koji niko nije nastradao, Bogu hvala da nije nastradao. Može li se tu, šta znam, malo onako vidimo, spekulirati, pa sad se pokušava, recimo, za sada se još ne zna tko je ispalio te torpede. Ma to je nemoguće, tehnički izvesti. Ali recimo da je sada to pokušaj da se kroz neko razdoblje pripiše odgovornost Iranu. Pa da se onda stvori neka... Pa to već je imao toga. Još nije izravno rečeno da su ovdje. Tako radi medijski, možda nije, možda je, zašto? Pa neće odmah izravno. Da, pa je li to... Prvo se puše ovako, neizvesno, ne zna se tko je.
Pa onda se testira javnost kakva će biti reakcija, pa ako reakcija izostane, sve više izostane, niko više njima ne vjeruje. I Amerikancima njihovim tim bedastoćama sa kemijskim otrovima, to je to pa se završena priča. I onda kad oni vide, aha, idemo sad izravnije, oni sad testiraju reakciju Irana, u ovom trenutku Iran bi samo trebao dati priopćenje, mi sa tim nemamo nikakve veze jer to nama nije u interesu i sasvim dovoljno. E, onda oni će krenuti isto za oštravanje, jest to Iran, pa da li je ovako, da nije ovako i tako dalje, držati medije. Međutim, ja mislim da su oni naučili lekciju u Siriji i da to tako baš i neće ići. Što, je li moguće da je onda ovo jedna razina političkog blefa kako bi se iskamčili neke pozicije da, za pregovore? Da, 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 tako se može iščitati, da. Da, jedan političko blefa koji se hoće može iskamčiti, jer vidite, Amerika imperija, Amerika imperija. Ona imperija po svim kriterijima Rima. Kad usporedite Rim i usporedite Sjedinjene Američke Države, sve isto. Pa čak i sustav vlasti koje je postavljeno. I svaki imperij ima svoj početak, svoj uzrast, svoju vršnu točku i svoj pad. Pad imperija traje desetke, desetke, pa može biti i 200 godina kao što je pad rimskog imperija bio. Tako je Amerika došegla svoj vrhunac i ona ide, da li će njezna kraljeva, ovaj krak pada, krivulja biti više ili manje nagerna, nagnuta, to ovisi o mnogo drugih okolnosti. A gdje su Rusi u cijeloj priči? Rusi postao glavni igrač. Samo to u hrvatskim medijima, pa ste vidjeli, igrač samo to u hrvatskim medijima, ne samo hrvatski, nema negdje. Na jednom je glavnu, 90. godina, glavni plašenje, glavni bauk je bio terorizam. Pa oni su osmislili terorizam. Tko oni? Pa duboka država je osmislila terorizam da bi oni mogli lupati gdje god hoće. I sad, vidite sad, terorizma više nema. Nema više, više on ne ugrožava nikoga. Kako on to sad na jednom nestao? A ko se pojavio glavni da se plaši Zapad? Rusija. Sad je Rusija. Zašto? Pa zato jer Putin sad sjedi u Moskvi, ste vidjeli, njemu dolazi se pokloniti. Dolazi u Peking. Zato jer je Kina glavna gospodarska proizvodna velesila svijeta. Rusija može sa svojim novim, daleko je odmakla, samo mene je zastrašujuće kada slušam, pa i našim, kako ćemo sada prijeći na tehnologiju Zapada. Kako tehnologiju Zapada? Mislim, vojnu tehnologiju Zapada. Pa kad je sad tehnologija na istoku kod Rusa daleko iznad Američke, u nekim dijelovima, a prije svega u ključnim, u novim doktrinama ratovanja koji su sada i pred nama, a to je super hipersonične rakete. Pogledajte, koja je trka i strka zbog sustava 400? Koja je trka, strka i trka? S 400. Pa Erdogan je jučer, ja mislim da jučer izjavio, da što oni napadaju, kogod hoće kupiti sustav S-400, pa je pritisak na Tursku. Naravno, Turska je članica NATO-a. Ali instaliranje S-400. Tada je dogodila se inverzna zabrana zone leta. Naime, Amerikanci kad su vodili svoje operacije protiv Mali, onda prvo proglase zonu zabranog leta, dakle oni imaju moć projekcije iz treće dimenzije zrakoplovstva i raketa, apsolutno. Sad se je dogodilo obrnuto, raketni sustav je 400 u krugu, 400 km, dakle promjera 800 km, ne može leti ni jedan američki zrakoplov. U tome je cijela priča. I kad ga instalira Turska S-400, sve će moći kontrolirati to nebo do velike dubine istočnog Sredozemlja, a zašto? Jer se tamo nalazi nafta i sad je trka za te otkrivanje tih izvora nafta. Dobro, šta je, S-400 sustav je takve sposobnosti da Amerikanci nemaju odgovor za njega? Da, nemaju, oni su potpuno, za sada ga nemaju. A ne samo to, oni rade na sustavu S-500 i ono je već dobro namaknuto, odnosno na sustavu S-700, to je već gađanje u svemir, to su već neke druge priče. Ili recimo njihov naše zrakoplov. Dovoljna je jedna, ajde, vjerojatnost matematičko očekivanje uništenja cilja, da primimo jedan metodu koja se to računa, dvije rakete Kinžal, nosača zrakoplova nema. I nema obranu, oni nemaju obranu. Zašto? Zato jer su zapadni sustavi podešeni tako, dakle proturaketni štit američki je podešen tako da može gađati ciljeve koje letu brzinom 3,5 maha. A budući da raketa Cirkon, koja je operativna, raketa leti 7 do 9 maha.
Raketa Kinžal, ta što je namijenjena za gađanje nosača zrakoplova, leti 17 maha. A sada već je pripremljena postrojba i do kraja godine operativna postane raketa Avangard, 27 maha. Prema tome došle nove su oruženi sustavi, novi način ratovanja. Amerikanci su nedavno priznali, samo naravno, opet ponavljam po treći, ponavljam ću uvijek, u meni toga nema, su priznali da oni ne mogu voditi rat u 600 dimenziji hrvatske protežnosti. Naime, četvrta dimenzija rata realno vrijeme, otkri, luči i uništi. To je Oluja kod nas, zato Oluja je tako uspješna. Ona je riješena u prvi pola sata. Peta dimenzija rata cyber, ovo sad što imamo, sad, to je cyber ratovanje. Dakle, blokada, zaštita elektronskih sustava, prenos informacije itd. A šesta dimenzija rata je rat zamračenja. Naime, rat zamračenja znači da imaš kontrolu nuklearne energije, eksploziju visoko u svemiru, i ona se usredotočuje prema nekom zemljin koje je, sa, ovdje ne treba ovaj, bitan je udarni val, a ne radioaktivni, dakle, praktično ga i nema, usmjerava se na celokupnu informatičku infrastrukturu, dakle sve pada i električni sustav pada. I to zato se zove rat zamračenja. Dakle, stvari se promijenile sada. Međutim, što su oni napravili? Ovu civilizaciju zapadnu su doveli do kraja. Više nema. Do dekadencije su je doveli. Idemo prije nego što napravimo, dakle, prelaz na tu temu, ali još malo toj ruskoj tehnologiji. Koliko, jer mi svi pamtimo tu rusku tehnologiju iz vremena JNA, dakle ona je uvijek bila nekako kruta, tvrda, nepouzdana u nekim situacijama, nedovoljno sofisticirana, elektronički, ne. Dakle, to je ono vrijeme koje mi pamtimo, dakle, prije Domovinskog rata. Međutim, sad u zadnje vrijeme ruska vojna propaganda prilično na jedan zanimljiv način plasira svoja neka nova dostignuća. Po vašoj procjeni, koliko je ta ruska tehnologija zaista danas uspjela preskočiti ono jedno, kako bih rekao, vojno, neću reći kameno doba, ali ipak jedna onako tvrđa, sirovija razina iz doba Sovjetskog saveza, koliko su oni uspjeli napraviti taj neki kvantni skok i dosegnuti tu jednu sofisticiranu elektronsku razinu tehnologije vojnog? Taj je skok toliko velik. I kako? S čime? Evo, s kime? Odlično pitanje. To je odlično pitanje. Evo, vrlo jednostavno. Savjetnici, vad ja predmijevam da su, jedan je Aleksandar Dugin, dakle, stratez, a drugi je Georgij Arbatov. I zamatrali su kako? Sa ratom zvijezda su srušili Sovjetski savez. I mislili su da su oni riješeni. Amerikanci, 21. stoljeće njihovo. Dolazi Putin i sve se mijenja. Kada je u tehnološkom smislu riječ, ali ima i ovdje duhovna, Rusija se diže zato jer ona vraća svoj kršćanski pravoslavitet. U svojih pet knjiga se napisao u rečenicu onom brzinom koje Rusija bude vraćala svoj pravoslavni kršćanski tet, to će se istom proporcijom penjati na ljestvi svjetske moći, tako se dogodi. Dakle, odlučili su da skupe 200.000 inženjera, a hrvatskom inženjere tjeramo. Kod nas samo imaju posla, ovi koji završe ovaj nesretni filozofski fakultet ili politički znanost, onda oni karače po Hrvatsku, kod nas nema pameti ljudi. Pa evo, to ti je to. Koreja je postigla zato jedan inženjer. Izrael ima zato su inženjeri glavni, koji misle prirodne su znanosti glavne, a ne ova trabunjanja ti njihovih humanističkih ostalih gluposti. I postavili su tamo pamet, staviš na jedno mjesto. Para su imali od nafte i krenuli su tamo. I otišli su u nove tehnologije u kojem su uljuljani Amerikanci stajali dalje misleći da je to sasvim dovoljno. Oni su mislili da će još 50 godina sa krstarećim raketama Šauhov moći gađati bilo što na svijet koga im padne na pamet. A sad naši Rusi imaju raketu Kalibar koja je puno iznad krstareće američke rakete. Dakle, oni su i pretekli. Mi imamo percepciju toga. Nije ni Rusija u svim, ima elemenata oko Amerika. Pa da, na onoj vojnoj paradi, na neki novi tep, što su ga pokazali, im se tank pokvario. Taj tank, to je armata, T-14, to je najbolji tank na svijetu. I tamo se pokvario, ne? No, to je, pokvarilo se, to je drugo pitanje, ništa se nije pokvarilo, tamo ne mogu. Pa morali su ga šlepati. Pa dobro, to uvijek se dogodi, Bože dragi, tehnika uvijek može biti kvar. Dakle, taj tank armata se radi, je najbolji tank na svijetu. On je, nema klasičnu posadu.
Njegova je posada u kupoli kao što je na svemirskom brodu. I ako se pogodi nečim, ona se katapultira kao isto kao na zrakoplovu. Da. Evo. Ili recimo, tamo je prikazana i raketa Kinžal u kojem sam ja. Raketa Kinžal, dakle, van zone američkog nosača zrakoplova, a to je obrana nosača za udarne skupine. Ljudi, to isto ne znaju, to se zove udarna skupina nosača zrakoplova. Zrakoplov nikada ne plovi sam. Ima nosač zrakoplova, on mora imati osiguranje, to je jedna do dvije krstarice, to su dva do tri razarača i to su četiri do pet fregata, tu su jedna do dvije podmornice i pomoćni brodovi. I to se zove udarna skupina nosača. I ona plovi i gdje god plovi, u krugu 600 km, dakle 1200 km, ona projicira moć, e, do jučer to se skupini nije mogao suprotstaviti nitko. I zato Amerika bila tolika moćna. Sad se je promijenilo. U tome je sad, jer danas ove rakete mogu gađati na bilo to kojoj točki, dakle mora, oceana, mogu biti pogođeni i potopljeni. U tome je cijela nastala. Ima tehnika i tehnologija Zapada, a poglavito Amerike daleko više, Europa je zastala, već da svako malo Trump pristiške Europu, da ona nešto uloži u to. Jer je NATO ta koja kontrolira Europu. NATO je na neki način u slobodnom izričaju vojna sila koja okupirala Europu, jer NATO tko zapovjedio? Američki general, onaj koji zapovjedio, toga i vojska. I sad se je to promijenilo. Amerikanci su sami priznali, njihovi stručnjaci, da će njima trebati 20 do 30 godina ulagati sredstava u ovu hipersoničnu tehnologiju rakete. A za to vrijeme vjerojatno će ovi nešto i više. Dakle, promijenilo se. Amerika, ono što je danas velika prednost Amerike, još u odnosu na Rusiju, i to dobra na prednost, to je što ona ima baze diljem svijeta. Baze. E, ali je ta infrastruktura sve skuplja i skuplja. A zašto još ne može? Zato, kaže budžet Amerike, pa ne znam, 500, 600, pa 800, ne znam koliko još, milijardi dolara. Odakle taj novac je bio? Pa i bio je od toga što je dolar valuta bez pokrića. Tiska se federalne rezerve koja prodaje Sjedinjenim Američkim Državama kao državi i onda ne ide nekoga napasti. A te više valute nema jer je imao od prošle godine, od 26.3., paralelna valuta, to je petro juan, iza koje stoji rusko oružje. I sada 60% već svijeta ne obračuna više o dolaru i taj dolar bezvrijedni vraća se Americi. Amerika više nema koga napasti, tiskanje novca nema više što napraviti. I što se sad, zato je došlo do tih sankcija. Sankcije su, već sam rekao, krajna nemoć Amerike u ovome. Ona će svoju moć zadržati još puno vremena. Ali, ona više nema snage da ima sama i onda sve više se oslanja na te druge male države. Oni nemaju vojnika. Nema vojnika, neće niko u rat. Jer su dekadenciju napravili te zapadne civilizacije, niko više neće u rat. I onda ko još imaju i mali od nas, od Poljaka, Slovaka, Mađara, nas Hrvata, sutra ovih Albanaca i to je to koji mi trebamo ginuti. Gdje? Gdje su nas stavili? Na istoku prema Rusiji. A tank armada, ne samo taj, nego tank T-90N, to je najbolji tank na svijetu, a održali su vježbu, zvala se Istok 18, dakle misli se na 2018. godinu, to su postrojili 36.000 oklopnih sredstava, među tome desetke i više tisuća tankova. Ko će to zaustaviti? A nju podupire rakete Iskander, jedna od najboljih raketa do osega 500-600 km. Dakle, sredstva su sasvim se drugačije promijenile. Rusija je jedina koja ima sve izvore. Amerika nema, ona da bi to mogla, ona mora nekoga napasti i ubiti. A košta, svaki rat košta. Amerika je bila imala moć jer jedan rat nije vozen na njezinom teritoriju. Dakle, stvari su se stubuko promijenile, a ono što ne može odgovoriti, a to je Kini i njezinom proizvodnju. Kinu mi ne razumijemo. Mi Kinu i sve gledamo kroz prizmu naše zapadne civilizacije. Oni nisu zapadna civilizacija, oni spadaju jednu od najstarijih civilizacija svijeta.
Osim toga, to je taoizam je tamo puno jak, odnosno to je konfucijanska filozofija nama ne, potpuno suprotno naše. Kod njih vrijede drugi zakoni. Evo, poznato je sad Kina dijeli u svijetu. Pa Kina ima svoje baze, nema nigdje više zemlje gdje ona nema kineske četvrti. A jeste zamili ni u Hrvatskoj, ni bilo kojoj europskoj zemlji. I ostalo sve, nikad niste vidjeli da neki Kinez umre. Nikad. Da je sahranjen, da je umro, ne znam ništa. Pa valjda i Kinezi umiru. Dakle, puno, ali su nas mediji i sve ovo što ima isprani mozgo i uljuljkali, ne vidimo ono što se kaže u narodu, ni prst pred nosom. Da, dobro, ajmo sada malo, došlo već puno pitanja naših gledatelja, pa ćemo napraviti mali break. Možete li pojasniti Havara agreement, ne znam što je to. Što mislite, dobro pitanje, što mislite o slovenskoj mornarici? Ma, dobro, to je već malo šalje iz bilja. Imaju jednu lađ, oni lađa to zove, inače je lađa turcizam, znači brod. Imaju jednu lađu cijelu, to što ima, dakle, za njih ja ne bi trošio nikakvog riječi, ali zamisli da oni to izigravaju, ali imaju oni opasno, samo što se hrvatska politika je poslušnička, pa se ne zna odnositi prema s tim. Sa takvima nema puno priče. Jer taj što oni žele izići na more, taj dimni koridor, to je previše ozbiljna stvar, jer onda dobijaju sa tim gospodarski pojas sve do Visa, razdvaju i nas i više ne vrijedi osimski sporazum u odnosu glede Italije. Dakle, puno je tu ozbiljnih stvari. Da. I ne, zbog toga mi ne bi mogli, ili bi vrlo teško mogli proglasiti gospodarski pojas. Zašto gospodin Domazet promovira Rusiju i Putinu i Putina Hrvatima? Jer... Pa zašto ne bi? Ajde, ne bi, gospodin kaže i bilo koji razvoj ne promovira nikog. Ja sam strateg. Ja samo slikam sliku svijeta. A zašto bi mi Hrvati bili na krivoj strani? Uvijek smo bili na krivoj strani, izgubili, na krivoj strani povijesti. Uvijek smo bili. Sa Njemcima izvoda izgubili sve. A dobro, kad se gleda taj... A kad smo dobili? I tu je genijalni Tuđman znao, jer je državni. Kad smo bili, bio policija Amerike, ali Amerika koja je ono vrijeme 90. godina bila, nije Amerika iz 2019. A dobro, jesu li Rusi... Prema tome, mi samo kreteni, oprosti na ovom riječi. Dakle, nerazumni ljudi. Ne, kad nikad ne smiješ igrati na jednu kartu. Nikad. Dobro, jesu li Rusi nekakvi saveznici sa Srbima, mi sa Nema Srbima? Nema veze, to je priča u nas koji korespondira. Nije Rusiju toliko briga za Srbiju koliko je briga za Hrvatsku. Pa nije Srbija na moru Jadransku. Valjda je Hrvatska na Jadranskom moru. Uzmite enciklopedije ruske, pa jeste vidjeti kad vam kažu kako je ruski jezik naštao sa naroda istočne obale Jadrana, pa koliko meni je znano nisu Srbi na istočnoj obali Jadrana. Dakle, u geopolitici, zato je Hrvatska tu bitna, nego međutim to su ostaci tih vremena i uvijek im trebali i dragom prijatelju odgovarati. Nikada nema, i to je poznato kroz povijest i geopolitici i geostrategiji, nikada nema vječnih prijatelja ni vječnih neprijatelja. Ono što vječno jeste i za svaki narod, pa i za Hrvatske, su njegovi nacionalni interesi. Zašto bi mi uopće išli, pa nek mi odgovori, zašto bi naš vojnik, ono dosta smo izginuli u ratu, zašto bi naš vojnik išao ginuti i stati pod tank T-90 ili tank Armata? Ili da ga pogodi raketa Iskander? Zašto? Osim toga, mi Hrvati imamo potpuno pogrešan pristup pravoslavlju. To je razumljivo. Mi pravoslavlje gledamo kroz prizmu srpskog pravoslavlja. Oni nisu pravoslavlji svojom vjeru, oni su imaju svetosavlja, svetosavlja i ideologija, veliko srpstvo. Pa može li razumjeti da sada, svi smo gledali onaj film, i divili su odlično američki, vrhunski, Doktor Živako. Ima ona scena kad Sternjikov, s onim vlakom, sa crvenom zastavom ide kroz Sibir, impinzantna i scenaristički, kadrovski kadar, izvanredan. Ima i danas taj vlak, ali nema crvenu zvijezdu, nego ima križ. I onda ide u suprotnom smjeru i dođe u neko sibirsko mjesto, selo, otvori se glavni onaj vagon na kojem je nacrtan križ, iziđe svećenik, njegov kapelan, postrojeno cijelo selo, baka drži unučicu, djed drži unuka i svi se krsti. A Europa protjerava Krista i pali onu katedralu, simbol katoličanstva, ne Francuske, nego svijeta. E pa sad, nek dragom prijatelju, on meni odgovori na ovo pitanje.
Evo tu se odmah nastavlja jedno pitanje. Hoće li ponovo biti tiskana knjiga Admiralovi zapisi o pobjedi i ljubavi? Evo ovako, neće pobjedu ljubavi, to je o Domovinskom ratu, međutim... Koliko je ljubav važna u pobjedi, to sam htio da vam... Pobjedi o ljubavi, dakle pobjeda Domovinski rat i ljubav čento prema osobi, narodu, svojom domovini, zato je taj naslov knjige. Ja nikad nisam pisao prvu licu tu knjigu, da, ona je rasprodana, nema je. Međutim, sada, idući tja, znači za negdje srijeda četvrtak, na engleskom jeziku, i to je, izlazi knjiga pod naslovom Rat u kojem je spriječen genocid. A to je moja knjiga koja je bila bestseller Hrvatski domovinski rat 1991-1995. Strateški pogled. To je knjiga po kojoj su obranjeni generali Markač, odnosno Gotovina i Markač u Hagu. I budući da u Hrvatskoj nema ni jedne jedine knjige na engleskom jeziku i na jezikima drugih, kao cjeloviti rat, možda, ja ne znam, ne mogu odgovoriti, možda nešto ima parcijalno, to ne znam, ali cjeloviti rat to nema, a pogledajte ne na strateškoj razini. I sad će imati priliku sva ministarstva, kako god dođe dobiti tu knjigu, pa vidite, a unutra se, ona završava u 10. poglavlju, je taj čuveni brijunski transkript. A ja sam poslije predsjednika Tuđmana najviše govorio na tom čuvenom brijunskom sastanku 30. srpnja 1995. godine i obrazložio sve što ima. Kada su ta obrazloženja dobili američki odvjetnici generala Gotovine i Markača, onda ste vidjeli da su oni pripremili djelotvornu obranu i generali su oslobođeni. E sada, znači ima, odgovor je ne, ta neće, ali pišem jednu novu knjigu, zove se Hrvat je stratnik. Dakle, mi Hrvati smo uistinu jedinstven narod. Uistinu jedinstven, a toga ne znam. Imamo potpuno krivu povijest. To nije povijest Hrvata. Negdje od 16. stoljeća ima vojskovođa, feldmaršala, admirala, generala, velikih ratnika, najodlikovanijih u svim velikim silama svijeta. Mi ne znamo gotovo ništa o generalu Marku Šljivariću. Mi gotovo ništa ne znamo o Kneževiću, ocu i 4 sina koji su gini generali, jedan će biti podmaršal. Mi ne znamo ili malo znamo, gotovo ništa, tu je početak moje priče o admiralu Matiju Zmajeviću, već kad me gospodin pitao je, koji je utemeljio rusku mornaricu u vrijeme Petra Velikog i postao jedini u povijesti admiral američke, dakle kolega mi je bio u onim vremenima, i stvorio je i rusku mornaricu i na Baltiku pobjedio Šveđane, zato Šveđani mi nismo simpatično, tada to ide. I poslije će stvoriti Kaspijsku mornaricu, odnosno na Kaspijskom moru, odnosno na Crnomorsku mornaricu. Dakle, to je taj čovjek. Ili mi ne znamo za Ivana Kumbata, koji je bio došao na čelo u Mletačkoj republici, na čelo najviše dužnosti, taj u Mletačkoj republici se dužnost, recimo današnji, zajedno, dakle, pomiješana bila, tako bila funkcionalna, postavljeno, kao istodobni način glavnog stožera i ministar obrane. Najviše, ne znamo ništa o njemu. Znači se taj čovjek koji je bio ratnik, nije on bio. I sad sa vojnoga sa Turcima. Branio je krv i obranio. I ima slavu najboljeg vojnika Serenisime, dakle slavne Mletačke republike. I vraća se u Veneciju. Tada je taj funkciju koji se obnašao zajedničkom načinu glavnog stožera ministra obrane, inače generale sergente. Tako se zvao, dakle, general bojnik u prijevodu. Naravno, to zahtjeva takva funkcija, diplomaciju, jezike, nastup, dikciju. On nije imao ništa. Kubat od toga. Mislim, to je zanimljiva priča. Međutim, kad se vraća, on se javio na to. Prije toga se 4, koje su, samo je bilo pitanje koji će od njih 4 biti. On se javio, ovi nisu ga mogli odbiti, jer je najslavniji ratnik. I sad se treba pred komisijom Senata Mletačke republike polagati završni ispit. I ova četvorica lijepo to svako odradi svoj posao. Pitanje koji će od njih biti. Na kraju mora i njega. Ivan Kumba dođe pred komisiju Senata. Stane u stav pozor, naravno vodori.
Sad i od njega očekuju nekakve govore, nastupe, on nije za to, nego stavi ruku na sablju i kaže, ovo je pero koje piše. Onda nastavi, a krv je tinta kojom piše. Onda razdrlji prsa, vidi se puno ožiljaka, ratnik, i onda kaže, ovo je papir po kojem piše. I naravno, izabran je na tu funkciju. I još dugo, dugo, dugo. Dakle, ta slavna povijest, ili samo generala Šljivarića, prvi koji je ušao u Moskvu nakon porodinske bitke s Napoleonom, nisu ušli Francuzi, njegovi sa njim, nego general Šljivarić, koji je zapovjedao pukovnijom sastavljenom od Hrvata. I u povlačenju su ga napustili njegovi Francuzi, ali ga hrvatska pukovnija i general Šljivarić spašavaju da ne padne u rusko zarobljeništvo. I tada on izgovara onu svoju čuvenu rečenicu, kada bih imao 100.000 Hrvata, ja bih pokorio cijeli svijet. Imao je on i milijune svojih Francuza, ali imao Hrvate. Da, to je zanimljivo, evo recimo. Evo recimo, to vam sad govorim povijest, koliko mora znati da bi se donosilo sud o nečemu što je danas. Što je nas? Nama su izbrisali memoriju. Nemate informacije, nemate ništa i onda vas filaju koje kakvim glupostima. Ali kako je to moguće? Dakle, evo, Hrvatska je pobijedila u ratu, znači imamo dobre ratnike, imali smo dobre ratnike. Hrvatska ima 100.000 Hrvata za svoje vojne potrebe, uvijek kada treba. Ali kako to da onda, evo, se sada nalazimo u jednoj situaciji da je ta jedna inverzija povijesti ponovo postala aktualna, da ponovo se o našoj povijesti priča na način koji nema veze sa stvarnošću. Evo sad, ajde već... Juriću, to ste dobro rekli, dakle, verziju ste uporabili da promjena povijesti. Sad zamislite ovo sad što smo mi doživjeli. Pred našim očima, u vrijeme informacijskog doba, u vremena interneta, koja se inverzija pravi? Dakle, ti je došlo do toga da ti ne smiješ reći da su Srbi agresori na Hrvatsku i na Bosnu i Hercegovinu. To ne smiješ reći. Nekakav imbecilni građanski rat. Koji građanski rat? Kako može biti građanski rat Srbe i njihove oružane snage i JNA, koja je imperijalna sila stvaranju Velike Srbije, a Hrvati nemaju nikakvog oružja? E, to je ta inverzija se događa ovdje kod nas. I gdje? U Zagrebu. I se zamislite vremena prije toga. Kako se to tek radi? Sve ovo što su oni iznesili, nakon 1848. godine, tada je krenulo, tada već i na Četvrtanije, Velika Srbija. Nakon što je 1848. da gledatelj zna o čemu govorim, je kada je Van Josip Jelačić spasio crno-žutu monarhiju, pobjedivši Mađare, a Mađari su digli revoluciju jer su ta okultna oligarhija htjela da sruši crno-žutu monarhiju. To su priče. Ili recimo, dakle, ta će knjiga imati sve te od Batona do završavajući sa Tuđmana pokazati što je kroz ratništvo i ratovodstvo za vojskovođe i admirale, generale i feldmaršale. Evo, na ovu temu se vaše jedno pitanje gledatelja veže. Je li u Hrvatskoj vojsci još uvijek snažan utjecaj neprijatelja, tko provodi selekcije osoblja? Ako nije u Hrvatskoj vojsci. Hrvatska vojska domoljubna. To Hrvatska, kaže Hrvatska vojska, da se misli načelnika glavnog stožera i sve ustroje vojnice. Tu ne. Tu je Hrvatska vojska i siguran se će biti jednako bi bila u nekom predmijevanu ugrozi vojnom Hrvatske teritorija, Hrvatske države, biti jednako dobro. Ono što u Hrvatskoj ima, nije u tom segmentu, to je u politici. To treba tražiti na nekim drugim mjestima. Počevši od predsjednika koji su nam bili, nakon 2000. godine i u mnogih vlada, predsjednika vlada, a i mnogih ministara koji su bili, počevši od onoga nesretnoga Radoša. E, tu je treba tražiti i to je odgovor. Rat ne dobijaju ti, rat dobijaju duh naroda. Ali duh, ratnički duh Hrvata nije, jer je to gen. Mi smo, inače, riječ Hrvat znači ratnik. Da. Da, riješ Hrvat znači ratnik. I zato je Napoleon rekao, kada je rekao ovu rečenicu da je imao 100.000 vojnika, onda bi pokorio cijeli svijet, ali je nastavio. Zanimljivo, to se ne citira. Ne. Rekao ako, Hrvat ne treba biti ratnik, Hrvat jest ratnik. I zato se ova knjiga zvati Hrvat jest ratnik. Prema tome, Napoleon je znao
ko su Hrvati, a geni ratnički od nas ne, ne umiru, gen ne umire. Pita, čitate, gledate, možete li objasniti hrvatsko povijesno pravo na Bosnu koju je ostavila zadnja, koje je ostavila zadnja bosanska... Kraljica Katarina Kotromanić-Kosača. Kosača. Evo vidite. Bosna i Hercegovina je hrvatska djedovina i hrvatsko kraljevstvo. I dan danas, ostavštinom posljednje kraljice bosanskog hrvatskog kraljevstva, Katarine Kotromanić, inače, supruge Stjepana Tomaša je ostavila Svetom Ocu. Naime, kada je Bosna šaptom pala, 1463. dakle, od Turaka, i posljednji kralj hrvatske narodne krvi, Stjepan Tomašević, zarobljen pored ključa, a Jajce je bilo stolni grad. Glavna tvrđava je bila Bobovac, koja je branila. Onda će ovaj jedan izdati Bogumile. Moramo znati da u to vrijeme bilo bogumilista, dakle krivovjerja, koji će poslije prijeći na islam. To su ti prijeći na islam. A katoličanski Hrvatski sa kraljem, dakle Bosna i Hercegovina, Hrvatska, djedovina prvo kraljestvo, Osmanlije i sultan su znali, jer je to vertikalni ustroj vlasti. Bosna je šaptom pala i ubili su, zato su oni ubili, pogubili ovoga Stjepana Tomaševića i dvoje djece, Sizmunda i Katarinu, su odveli pa se ne zna gdje su, što su ili kako, zašto da nema nasljednika kao takvoga. Katarina uz pomoć Dubrovačke republike uspijeva prijeći u Rim. I ona pokušava pronaći to svoje tvoje djece, međutim naravno uspjeva, Turci neće, i ona nju, jer pravu imenovana ima papa, papa ima za kraljicu, ona ostaje bez potomstva i ona zavještava tu Bosnu i Hercegovinu ovako da Sveti Otac i njegovi nasljednici postupe onako kako trebalo u vremenima kada to za to bude povoljno, drugim riječima rečeno da imenuju novog kralja i kraljicu. I dan danas, po tom ostavštini, pravo na bosansko kraljevsko prijestolje ima Hrvat, samo je dovoljno za to dvojica, jedan može biti muško ili žensko, dakle biti kralj i kraljica, i jedan svećenik. Evo, to je to. I čitatelju mi je drago da mi je postao. I još nešto, ovu priču je i znao Tito. Pa zar misle da je to slučajno se održalo drugo zasjedanje, a ono je baš u Jajcu, kraljevskom hrvatskom gradu. Zašto? Zato jer je nakon sultana, čiji je kralj došao, odnosno car, austrijski, koji je naslijedio austrijskoga cara, srpski kralj. E, pa sad opet dolazi vertikalni ustroj i zato Tito država taj drugo zasjedanje Avnoja i sebe imenuje vertikalni kralj, odnosno proglasava se maršalom. Dobro, gdje je danas ta neka geopolitička intencija Hrvatske? Sve ovo ćemo pričati. Pa to sve stoji. Ali se to ne uči povijest u hrvatskim povijesnicama, toga nema, a još manje da ga ima u hrvatskim školama. To je ta povijest koja je potpuno izmijenjena. Ima toga još. Pa, kakvi Slaveni? Slaveni između Šrotina koja nema nikakve veze s pametnim zdravom. Dobro, 95. hrvatska vojska je ušla duboko u prostor Bosne i Hercegovine. A dobro, operaciju, ajde već kad smo to ušli do... U operaciji Maestral. Koga smo mi... Glavni, ko je glavni cilj bilio? Da nakon toliko, nakon 1468. Zato su u Jajce ušli samo hrvatske snage. Hrvatskog vijeća obrane, dakle Hrvati Bosne i Hercegovine, hrvatske snage, hrvatske vojske. Nikoga nije bilo blizu, bilo koga da uđe u kraljevski hrvatski grad i zato je Rojs imao zadaću da sašije najveću zastavu i opasana oko tvrđave grada Jajce. Pa nije se tek tako vodilo hrvatski domovinski rat. Dakle, i to je činjenica po to da mi možemo raspoložiti, nakon toliko godina Hrvati oslobodili svoj hrvatski kraj. I nakon takve situacije danas su Hrvati u Bosni i Hercegovini u statusu... Je, zato jesu, jer oni hoće ih istjerati ovo čemu ja pričam, zato je to priča. Ali oni imaju potporu međunarodnih, ove okultne oligarhije, oni imaju potporu ti.
Tamo je cijela priča. A gdje je Vatikan ako je dobio ovu... Koji Vatikan? Ovo je sad što je stavio. Obavezu. Ne, ne, ima Vatikan. Ovo je sad. Ovo nemojte spominjati. To nemojte. Da. Evo je zanimljivo. Budući da su se Izraelci odrekli Logosa, ubivši Mesiju, rade li svjesno na propasti čovječanstva? Eto ovako jedno... Možda malo škakljivo pitanje. Pa, dobro, škakljivo pitanje starog zavjeta, misli se na Krista, Mesiju, da. Na Mesiju, dakle ubili riječ, logos ti je riječ. To je početak, da, riječ. U početku bi jaša riječ, riješ, jaša i baga i tako dalje, na to očigledno. Dobro, tu je sad... Dobro, to, je sad ide, to sad ide interpretacija. Židovi vladaju svijetom ono, sad i o šta. Što vi mislite o takvim konstrukcijama? Ovako, stari zavjet je vrlo zanimljiv. Ima unutra i namjesava se veliki dio starog zavjeta uopće ne čita. Recimo, prvi dio, dakle postanak, je najkasnije nastao u starom zavjetu. Mnoge su stvari u starom zavjetu napisane ovako ili onako 400 i više godina kasnije nego što se dogodilo. Dakle, interpretacije su ovako. Ali stari zavjet je ostavio ono, kako reka, otvorio je nadu. Možemo i pojednostavnije gledati. Kaže izabrani narod, iako to nigdje ne piše da je izabrani narod. Nigdje to ne piše. To je kasnije stavljeno. Pa dobro, ima i taj ugovor sa Bogom sklopljen za vrijeme Mojsija. To je knjiga zakona i tako dalje sklopio Mojsije. Pa Mojsije je bio hurit. Mojsije je huribi. To nešto govori. Mojsije je po svemu tome zamljeno. Mojsije u biti stvara državu. 10 zapovjedi koje je dobio na Sinaju je 10 zapovjedi po današnjem ustavu te države. Koji je vrlo uvijek vječan, dekalog. Prva tri govori Boga, ona poslije što treba ili ne treba činiti. I to je bio Mojsije. E sada, Krist. Dakle, Židovi ne mogu prisvajati sebe. I Bog očigledno. Ali Židovi su svako malo znali zalutati. I to dobro zalutati. Svako malo. Sjetite se proroka. Ja će u meni najdržega... Ne, padali su u ropstvo, osvajali. Ne. A zašto su padali? E, to je pitanje. I mi smo u ropstvu, mi ćemo pasiti ako ne bude puno. Tu dolazimo na našu temu. Ali moramo se sve toga Jeremije, odnosno niste, nego proroka Jeremije. Jer mi je u glavi sveti Jeronime to sad piše, zato sam to. Prorok Jeremija. Pa on je plakao. Izrael je propastvo, evo tebe samo. I oni je zalutaj. Što ono velika krivo je. Koliko toga ima unutra. I onda se vrate nazad, jer proroci su to. I kad je došao Krist, pa mogu oni pričati, se može uvijek tumačiti ovako, pa nismo oni, nego su to Rimljani. Jest da je bila takva vlast Rima, to je vrijeme bila cara Tiberija. Jest da je bio Poncije. Ali dobro je sliku toga opisao u filmu Pasija. Gibson, ja mislim da je on. Mel Gibson, da. Da, Mel Gibson. Dobro je opisio. Svijek koja je dvojba do ovoga, kako se zove? Poncija Pilata. Poncija Pilata, da li hoće ili neće. A zamislite ta, svjetina uvijek svjetina. Svjetina je onda bila i u Izraelaca, u Židova, svjetina je u Hrvata, svjetina u svi ima i ostalo. Svjetina je tamo vrlo jasna. Ali svjetina su... Na svjetnicu, slava Sinu Božjeme u visini, a onda... Ali svjetina je bila pod utjecajem. Nije, pod utjecajem koga? Velikih svećenika. Da. I onda kažu, ta ista svjetina koja je klicala tri dana, raspni ga raspni. I to su vječna vremena, zato je ta Biblija važna, jer ona uvijek dvojbe, sve što ima napisati, svi odnosi, sve strategije, duhovne, vojne, političke. Ja isto se malo kad predajem bogoslovima, onda postavljam pitanje, ko je prvi obavještajac na svijetu? Naravno, nećem da ja pokažem sliku, Mojsija. Da, Mojsija ima pročitaš unutra. On kaže šalje uhode, Bog njemu kaže, odnosno Jahve mu kaže da šalje uhode u zemlju Kanansku, uhode, da izvide koliko su gradovi, jesu utvrđeni, nisu utvrđeni, koje hrane, kakve hrane, kako građaju, dakle čisti obavještajni podatak. Dakle, prvi obavještajac na svijetu bio je Mojsije. Evo, malo slikovito da ljudi razumiju kako treba neke stvari čitati.
Ali su bili malo onako prestrašeni kad se vratili, bili su divove tamo. Je, je ali, ali ne ima tu još. On je njima rekao ovako, nemoj da se slučajno vratite, da ne donesete plodove njih. Jer zašto? Oni su mogli njemu reći da su bili, a ništa ne donese, a da ste bili, moraš te donijeti dokaz. A naravno, nije lako ići u protivnički tabor u dubini. Zato smo morali biti malo prestrašeni. Kad smo već dotaknuli Stari Zavet, spomenuli ste Rimsko carstvo. Stari Zavet kao jedna... Ako je čitamo kao jednu sociološku, recimo, knjigu, kao jedan sociološki tekst, onda vidimo, dakle, ako se narod ponaša na jedan način, onda mu ide dobro, jel? Tako je. Ako se okreće od Boga, onda mu i kreće loše Sve si rekao. Dakle, kad ulazi u dekadenciju, kad počne štovati neke druge bogove i tako dalje, onda Jahve okreće lice i dolaze neprijatelji, osvajaju ga. Da, i onda završiš u ropstvu. Što se, da, kad promotrimo, dakle, kroz tu prizmu, kad bi pogledali sadašnji trenutak, pa imamo, recimo, iskustvo, povijesno pamćenje Rimskog carstva, koje u svom vrhuncu zapravo se okrenulo raznim oblicima dekadencije i počelo je onda slabiti iznutra ta struktura. Ne? Koliko je sad, kada promotrimo ovo što se događa danas sa Evropom, ne? Koliko je ta dekadencija, to okretanje od kršćanskih temelja Evrope, zapravo alarmantno, je li to na neki način možda u početak nekakvog ciklusa propadanja ili... Nije to početak. Prošli smo mi davno ni sredinu to propadanje. Svaka civilizacija, bila je 13 veliki, ne govori o manjim civilizacijama, velikim civilizacijama, nestala upravo zbog toga. Zbog hedonizma, dekadencije. Rim nije jedini primjer. Već kad smo spomenuli Bibliju, pa što je Sodoma i Gomora? A, pogledajte scene, čak i filmske što su bile, što piše u Bibliji i stavite u današnja vremena. Sodoma i Gomora. Sodoma i Gomora. I to je ta cijela priča. Kršćanstvo je, upravo je, uzdiglo na vrhunac, više od toga nema. I Kristova ljubav, koje kršćanstvo propovijeda, je uzdigla zapadnu civilizaciju do neslučenih razmjera. Sve što imate u književnosti, glazbi, umjetnosti, sve što ima nastalo unutar te civilizacije. To ja ne podcjenjujem, ne da mi Bože da ni drugih nije to, odmah raščistimo. I sada, kada vi idete, nikad se u povijesti nije dogodilo. Jedna je civilizacija svaka nestala onoga trenutka kada je neka druga civilizacija, a ova je omogućila unutar svojom dekadencijom, da je nametne svoga boga ili bogove. Rim, slikovito rečeno, propaje onoga trenutka kada su kršćanke rađale, a Rimljanke nisu. Da bi oni u završnici tog dekadencije i pada Rimskog carstva, slikovito, a i stvarno je bilo, u ulicama Rima, da bi izgledale ljepše, vodile majmune za ruku. A danas su to peseki i nema više nigdje da nema pesek ovaj, pesek onaj, pa ga se grli, pa mame, pa šta je sad, ti će ta civilizacija završiti? Ti ta civilizacija može završiti? Još jednom da se raščistimo. Ovo ja ne govorim kao strateg, nego govorim ono što je zakon, naravni, a naravni zakon, ili to je Božji zakon. Kad kreneš u Božje zakone i postavke, onda nema tu izlaska. Može samo završiti ono što se biblijskim izričajem zove sumpor, mislim na ovu Sodomu i Gomoru. Da, Sodoma i Gomora, to je kuperanj. Pa ništa, homoseksualizam se osoba. Pa zamislite vi, su od okre civilizacija došla. Dakle, broj tog devijacija, to je devijacija. Homoseksualizam, odnosno homoseksualizam je devijacija. I kad imaju biljkama, imaju drugi, nije to samo čovjek i na vrhuncu toga. On je kralježnik na vrhuncu, ima razum. Kada prijeđe osjećanje postoka neke vrste toga, ta izumire. Dakle, ali danas se to ne smatra. Ne. Pa evo u tebe je satona, to je satona djeluje. To je satona, što to smatraš da to nije devijacija. I nego ti to sad još potičeš.
I šta se to dogodilo? Ovo što se radi sa pa to je smisla zastrašujuće. Usvajanje djece isto spolni brak. To stvarno čovjek dobre, mora biti... Dobro, kako dekadencija utječe na slabljenje države, društva? U svemu, nemaš tu, nema vertikale. Što je to? Dakle, nemaš vertikalu. Da bi društvo bilo, moraš biti vertikalu. Vraćamo se za trenutak na Kristovu molitvu Oče naš. Što Krist kaže Oče naš? Kako na nebu, tako i na zemlji. Je li tako? Da. Stoji jedno. Što? Ajde sad slobodno. Ne moramo učiti teologije, ne moramo... ili više valje biti obrazovan, znači, to ništa ne znači. Jednostavno uporabite zdrav razum, a razum je najveći dar Božji čovjeku. Bog je čovjeku dao razum ne da ide protiv Boga, nego da razumije veličinu njegovih djela, a to može kroz prirodne znanosti ili znanosti naravi. A ne da mu je dao Bog da ti razum uporablja protiv njega. Nije razum i da znaš veličinu stvoritelja Bela, to je znanost, stvoritelnog djela. Pa kapitalizanost i vjera nisu jedno protiv drugo, nego su mi sukladno, mi su dvije iste priče. Niče, liče i naliče. E to oni uništavaju. Danas. I kada se sada dogodi da se prijeđe taj postotak, ta vrsta izumire. Oni to sada rade umjetno. Dakle, da uništu kršćansku civilizaciju, kršćansku, evropska civilizacija i zapadna civilizacija, kršćanska, što god neko o tome mislio. I sada ta vertikala, dakle, kako na nebu i zemlju, znači da na nebu postoji nebeska hijerarhija. Postoji nebeska hijerarhija. A znaka, otkad se nebeske hijerarhije nauči, pa tak je crkva sama sebi to izbacila tamo u 15. stoljeću sa renesansom. Zadnji koji je znao, dobro poznao nebeske hijerarhije, bio je veliki Dante Alighieri. I zato on piše svoju božanstvenu komediju. I onda, ako na nebu Božja hijerarhija, zato Krist kaže, kako na nebu, misli na hijerarhiju nebesku, prislikajmo je ovdje, jer ovdje je hijerarhija Sotone. I zato je Krist to izgovara. To. Znači da ta hijerarhija bude što bliže nebesko, jer nikad ne može biti nebeska. A to znači da bude manje grijeha, da bude manje u vlasti svjetlonoše ili Lucifera, Satone. Ali onda... a on je kralj laži. Mi danas živimo u apsolutnoj laži. Da, onda ako je hijerarhija kao na nebu, onda demokracija je zapravo sustav najgori koji ne odgovara. Budemo razumni. Već kad govorim otvoreno, jer vremena su tako da se mora govoriti otvoreno. Najgori oblik vladavine je demokracija. Demoskratej, grčki. Nije, ne govori to admiral. Nego je to prije 2400 godina rekao jedan od najumnijih ljudi koji su hodili ovom planetom zemljom, a to je veliki filozof grčki Platon. Koji je bio dijete atenske demokracije i zato on piše svoje čuveno djelo država da se postavi hijerarhija, jer bez hijerarhije ne možete. Ne može opstati. Mora postojati. I zato Dante, kada slika svoj pakao, on slika krugove. To je hijerarhija. Koliko ih ima? 9 krugova. A koliko ima nebeskih hijerarhija? 9 hijerarhija. Zadnja nebeska hijerarhija su anđeli. A znate koja veza između nebeske hijerarhije? Dakle, nebeske su anđeli, imaju korove. Zadnji je, koja veza između neba i zemlje, je anđeo čuvar. I svak od nas ima anđeo čuvara. Evo vidite kako to je. I zato će Dante biti 9 krugova pakla sa rovima i u 9. dakle najgudorijem, 4. rovu, znate koji je najviši grijeh? Izdaja domovine. A koliko je u Hrvatskoj ih ima, koliko će ih završiti e sad, tu? Malo ovako da to ispričam. Ali ok, ostavimo na to izdaje domovine. Koliko zapravo te izdaje domovine sada u toj novo oblikovanoj Europi ovako kako je danas? Dakle, na jednoj strani imamo taj jedan, vidimo da se događaju nekakva buđenja nekih nacionalnih pokreta po pojedinim državama, mada to nekako najsporije ide u Francuskoj i Njemačkoj, tim glavnim evropskim državama, koji su zapravo osovina Evropske unije, a s druge strane imamo snažne te neke dezintegracijske procese kroz tu evropsku briselsku administraciju, kroz, eto i sad na ovim izborima je došlo do nekakvog malo prestrojavanja, pa... Što mislite,
u kom pravcu, kao da postoje dakle dvije suprotstavljene sile u Europi, ne? Jedna ta dezintegracijska i jedna suverenistička, ne? Ali čini mi se da ova suverenistička je nekako slabija u odnosu na ovu dezintegracijsku. Proces, dobro da se pojavlja, to je bitno, to je i u Hrvatskoj sad na izboru, je jasan pokazatelj. Dakle, idemo na tu nesreću koja se zove Europska unija, koja ima ovaj svoj parlament, kulu babilonsku. To je kula babilonska, odnosno replika rimskog amfiteatra Koloseuma, gdje su kršćani basani zvijerima. To je to. To je druga zvijer Ivanovog otkrivenja ili apokalipsije. To je Europska unija nad država. Dakle, da poštiniš sve identitete. Pa veličina Božjega dijela je u tome da imaš raznolikost. I naroda, i rasa. I jezika, i običaja. I kultura, a time posljedice civilizacija. I sad se ide uništiti sve. A da bi ti uništio, ti moraš ići protiv Boga. Dakle, ako je Bog stvorio muško i žensko, što? Idite i množite se. Pa kako vi to možeš mijenjati? Koji su to ljudski? Dakle, ti sebe stavljaš u poziciju Boga, ali ne možeš biti Boga, ti si čovjek, grešnik. I to je danas u Europi. I ovo je odgovor. U svojom knjizi klonovi nastupaju. A knjiga je izišla 2007. Dakle, prije 12 godina. Stoji rečenica. Da će doći snage koja će, ali su to treba, proces to traje 10 godina, strategija to je 30 i više godina, 50. Tako, Marko, da ovo što se sada se tek pojavlja, to je velika stvar. To je nagovješta ovoga što sam govorio. Doći će, napisao se, doći će vrijeme ponovo suverenih država. I neće pobijediti u vremenima koje slijede, niti broj bilo koje nacije, a još manje bankovni račun i tako dalje, još manje koje kakve kartice, mobiteli, ove bedastoće što nas zagupljivaju, nego će pobijediti oni narodi, ne brojnost nečija, nego oni narodi koji budu sačuvali svoj identitet, svoj jezik, svoju kulturu, svoje običaje, svoje pjesme i tako dalje. I ti će biti, prema tome, ako hrvatski narod sačuva, ako mađarski narod sačuva, a vidimo da to Orban dobrano čuva, ako poljski, slovački, zato se tu najviše javljaju suverenističke snage. Tamo gdje je bio komunizam, ma komunizam je djelo okultne oligarhije, one koja sjedi u Londonu. Dakle, to se sa vremena dođe. I ovo je dobar proces da se Hrvatska uključila. Hrvatska kasni zbog ovog procesa iz jednog jednostavnog razloga što smo mi imali domovinski rat, pa je to pomaknuto za 5 godina. I vrijeme suverenizma dolazi. A gledajte što su oni, lijevo i desno, to je završilo. To je politologija 20. stoljeća. Danas su, ti ne znaš više ko je lijevo i ko je desno. Jer jedni su u funkciji ovih rušitelja ili militantnog liberalizma koji ruši sve pred sobom. Sve intete i čovjeka, i obitelji, i domovinu, i vjeru, sve ruši. Ništa ne gradi, on ne gradi ništa. I sada, ovo je odgovor suverenizma. I sad je pitanje, gdje će doći te granice sraza? Kakav će on biti? E, to je pitanje. A da do njega on mora doći, to nikakve dvojbe nema. Jer to ne možeš više ni u pitanju opstanak. Opstanak jedne civilizacije, opstanak života. I to je ključno pitanje. Nažalost, kad je u pitanju, ni crkva to ne razumije. Čak se ovo sad što je u Vatikanu, su uključili u tu ovaj struju. Struju dezintegracije. Tako je, dezintegracije, nažalost. Oni pozivaju migrante. Ma ko je proizveo te migrante? Ko je razrušio te? Ko je to lupao krstareći raketama ili zrakoplom F-16, 18 i tako dalje? Ko je to radio? A zna se, oni su stvorili, namjerno su stvorili da unište kršćansku Europu. I to su te strateški. I ona ovako, dva su tabora će biti, govori u političkom smislu. Je taj rušiteljski, razarajući, o kojima govoriš, i drugi je suverenistički. Ova je se već digao u začetku. Vraća se ona, vraća se to njihalo, s jedne strane koja je otišla potpuno. Vi imate u Hrvatskoj. Pa nema nikakve razlike između ovakvoga, govori HDZ i SDP. Čak i kada ova politika Plenkovića ostaje još lijevije, da se tako izrazi, od ovoga SDP. Osim toga, suverenizam ne mora biti tih takozvanih nacionalnih snaga. Suverenizam može biti ono što je nekada bila lijeve
Zašto ne bi socijalna komponenta bila integrirajući faktor suverenizma? Pače Bože. Prema tome, stvari se moraju poslije drugčije se poslagaju i posložaju i sad je pitanje ko će se prije ili kasnije ubaciti u taj proces, odnosno u taj vlak ispravnosti. Tko potiče međunacionalne sukobe u Hrvatskoj? Odnosno, tko potiče ovakvu interpretaciju nekakvih čarki koje se dogode negdje, koje se odmah interpretiraju medijski i politički kao međunacionalni sukobi Hrvata sa nekim drugim manjinama u Hrvatskoj. Je li to taj proces dezintegracije suverenizma Hrvatskog? Da, to je udar izravan samo drugim sredstvima, odnosno nastavak rata po Klauzevicu, rat poslije rata. Ili drugim sredstvima, kao što vam rekao. Kad nisu mogli pobijediti, ajmo sada prikazati Hrvate zločinci. Ajmo proizvoditi te slučajeve. Šesti mjesec, početak turističke sezone, na otoku Braču, dakle središte ovoga, neko nešto rekao, sve mu je ostalo. To je u interesu onih koji nikako se ne mogu pomiriti sa Hrvatskom samostalnom državom, pobjednicom u ratu, članicom Ujedinjenih naroda, Evropske unije, NATO, ma šta god to značilo, i nastoje, kad nisu mogli oružjem pokoriti, jer su izgubili rat i gubitnici, i zločinci u tome ratu, oni sada rade na ovaj način. I tih će, to oni rade, to su pokušali sa Haškim sudom, sa presudama generalu Gotovini i Markaču, i tu su pobjedili, ali oni ne odustaju. I sve će se pojavljivati sve više tih. I onda se, pogledaj, odmah se organiziraju emisije, otvoreno, zatvoreno, ne znam kakve se nisu, pa se javi onaj ministar, pa on to osuđuje, pa onda predsjednik vlade, pa on osuđuje, i to danima traje. Ide do svjetske medije, nema svjetske da se neko govori da su Srbi zločinci. I da smo se mi, hrvatski branitelji, borili protiv dva fašizma. Jedan crvena zvijezda petokraka, a drugi četnička kokarda. To ne piše. Nego se ide u medijima kako neki Hrvati, eto, gnjave nesretne, dobre Srbe. Ali je to ide na štetu i Hrvatskog i Srba. Nekli se zaboravljaju oni. Kad ne mogu ništa, čak ignoriraju Vukovar i neprekidno se vraćaju u Jasenovac. A zna se, danas je znanost, zna se, da je Jasenovac mit. U velikoj mjeri mit. I tamo je stradao, to smo i prošli put, ako rekli se kaže. Ali mi zapravo ne znamo. Neće znano, zamislite sitagmu, to je nešto zastrašujuće. Kaže, to je revizija. A što je revizija? Recimo, uzmite enciklopediju riječi, što znači riječ revizija? Revizija je ponovo preispitivanje na temelju novih činjenica. Revizija je najbolji, najpoželjniji proces. Dakle, da ja revidiram, da prisla, ako su pojavili se neke nove činjenice, ajmo staviti sad u kontekst. Ali što ti revidiraš po njihovom tumačenju? I zato je to revizionizam, to je vrijeme bilo komunizma. Dakle, to je njihov laž, ti njihovi mi ne smiješ protivati. Jer onda si ti, ne znam šta, zločinac i sve ostalo. Kako su oni napravili inverziju svega? Da, revizija je potrebna svega. Svega treba se revidirati, sve što se može. I pa može se danas u znanstvenom svijetu, gdje ima za svakoga koji je mrtav, genetski moći DNK analiza, koliko je na stranu. I slijepo, pomolimo se, svi svak na svome i idemo dalje. Neće on to. I neće oni, ne mogu držati, oni preko toga drže Hrvate u pokornosti da na sve ovo opljačkali što i pljačkaju. U tome je cijela paradigma ovoga svijega slučaja ovih galama koji se stvarili. A u tome ničim, ama se ničim ne suprotstavlja aktualna vlast izvršna, nego još više sudjeluje u tome. Takve drži i ona, o njoj ovisi vrat, misli na gospodina Pupaca. Da. Ali dobro, kakav je to Hrvatski sabor kada se u Hrvatskom saboru može izgovoriti za govornicom da je Hrvatska zemlja mržnje i nasilja motiviranog etničkom mržnjom i etničkim nasiljem, kao što je taj prozvani. Kakav je to Hrvatski sabor da na to ne usmjeri reakcija predsjednika sabora? To nije ni srpski parlament. Da, ta rečenica je samo drugčije, malo izmjenjena rečenica ono što se uči u Londonskom institutu za strateška istraživanja. Da postoji narodi koji imaju ugrađene zločinačke gene.
Među njima, među prvo je pobrojeni Hrvati. E, to je ta cijela. Da. E, to je to. Dakle, svaka, oni polaze od teze, dakle, to iz Londona, oni polaze iz svaka, od sva ove teze, bilo kakva država, Hrvatska, pa ne znam, i komunistička, je zločin sam po sebi. Zato je i ubijen Hebrak, Andrija Hebrak. Zato je, jer on tio sovjetsku, dakle, on je jedino to mogao uz pomoć tada moćnoga Sovjetskog savjeza toči Lenjina stvoriti državu. I onda ga je Tito na najstrašniji način likvidirao. I onda šta se dogodi? Kada se dogodi takav istup kao jučer u Saboru, ne, onda slijede izjave hrvatskih političara, ali slično i sa znanstvenicima, koji počinju sa osuđivanjem. Tako je. Znači, ja osuđujem zločine, ovo, ono, ne, a nakon toga se govori da su oni protiv svakog, protiv nasilja, ne. Ali zašto je potrebno reći da je netko protiv nasilja? Pa ako je netko civiliziran čovjek, to se podrazumije. Podrazumije da se protiv nasilja. Ali to, zar ne znači to da zapravo kada političar ili znanstvenik na takav način, znate povjesničari kad govore recimo o Drugom svjetskom ratu, najprije krene uvod. Ja sam protiv svih zločina koji su se govorili i onda te kaže možda to nije bilo tako recimo neka situacija o kojoj se diskutira. Ne. Tako i sa političar. Dakle, ako političar počinje sa riječju osuđujem svako nasilje, znači li to da on zapravo sebe smatra genetskim predisponiranim krivcem i na taj način se želi zapravo od toga na neki oprati ili oprati? Ne, to je služinačka politika. Politika, on služi politiku da bi svom narodu upravo, dakle on sudjeluje u tom zavjeru protiv hrvatskog naroda. Jer on, osjeća, jer on ne osjeća ništa. Jer, Dika, ovo dobro rečeno. Ja osuđujem svako nasilje. Pa naravno, šta ću ja govoriti da ja osuđujem nasilje kad svako nasilje je sam po sebi zlo. Bilo koga. Ali kad se proizvodi taj incident, to su incidentima, to je dio psihološke operacije specijalnog rata za Boga milog će neko to više shvati reći. Gdje su te naše službe? Može se to ustanoviti, ne pusti nas koji to znamo za 24 sata ćemo to riješiti. To se namjerno će biti uvijek da bi se ovi mogli mediji, onda to traje 7 dana. To je ta cijela ideja. U tom sudjeluje. Ne više. Ja sam uvijek se pitao, u tom sudjeluje sa znanjem ili bez znanja. Nisu oni više bez znanja. Jer to nije slučajno. Evo, predsjednik vlade Plenković na taj slučaj daje izjavu koja počinje, evo, upravo tako, osuđujem sva takva ponašanja. Moramo učiniti još više protiv takvog ponašanja i tako dalje. Šta ćete učiniti? Šta će učiniti? Oće, na šta učini? Evo ga, nek ide i da svijet u svakom dijelu ovu knjigu rat u kojem je spriječen genocid. Misli se na Srbe. Genocid je jedini rat u povijesti ratovanja, odnosno operacija Oluja koja je spriječena genocid. A vidiš što svaki, mi doživljamo svaki put za Oluju. Pa nek taj gospodin na takav način njega zaustavi. I da jednom shvati da je Domovinski rat temelj ove države, a nikakvi tamo ni 10. travnjevi ni 29. novembri. Što, ako već hoće, ja ona čuda što se događa u Kumrovcu. Pa li oni znaju uopće ko je ti? Pa službeno, prizna kao već 10, odnosno 10. zločina svijeta. A dobro, zašto te nacionalne manjine u Hrvatskoj od svakog i najmanjeg incidenta odmah dižu to, dimenzioniraju do razine. Zato jer takav je najlakši način kontrolirati Hrvate. Zašto Hrvati pristaju na to? E, to je sad drugo pitanje. Zato ono što je Matoš rekao, Hrvati vidiš je svakojki čuda, ne nađeš je štrika za toliko juda. Veliki Matoš je očigledno bio u pravu. U tome je cijela panta. A gdje su ovi? Pa pogledajte vi, pogledajte ona dva predsjednika što su bila. Pa to je zastrašujuće. Ali gdje su ti hrvatski ratnici koji to... Pa ne, pa zato jer opet, sad idemo na područje, nešto se zove dalekosežno promažmanje ili promjenljiva slika čovjeka, kako se preko medija može manipulirati. Kako dolazi ta transformacija uspješno hrvatskog ratnika? To je virtualna transformacija koja živi u medijima i s medijima. Vidjeli ste sada za ove izbore te ankete nesretne. Tamo nikoga nema anketa. Nego sjedu ovako dva, tri, koja to znaju, pa će postati takova, onda ja čitam, onda svi ostali. Jeste vidjeli što se pokazalo suprotno tome? E to je, mi ne znamo metodologije dovoljno, a već ide. Recimo, najveći manipulator je televizija, zato je bitka na nju. Subliminalne tehnike, do koje su savršenstva razvijene, to ne možete ni zamisliti.
Mnoge su od njih testirane na institutu za psihološku operaciju u Tavistock. Dobro, je li zato mnogi, velika većina političara, ono, papagajski ponavlja frazu zaboravimo prošlost, okrenimo se budućnosti. Pa kako može postati? Je li zapravo cilj takve fraze da se zaboravi naša istina, povijest, a napišu novu? A podsjeća li ovo što se danas događa u Hrvatskoj na razdoblje recimo 80. godina kad je krenula ista takva kampanja iz Srbije ova na Hrvatsku? Vaša usporedba je postala primjerena. Upravo je to. To je Orvela. To je Orvela. Izbrišite sve pa ćemo napisati novu. To je Orvela napisao u svom romanu. Oni su samo Orvela primijenili tu. Jer kad zaboravite, zamisli kad ti zaboraviš, dakle ti zaboraviš sve. Ti samo, sintagma zaboravi prošlo, okreni se budućnosti, znači da nemaš ni sadašnjosti. To ti znači. Dakle, ako ja zaboravim prošlo, okreni se budućnosti, ja nemam ni sadašnjost. Dakle, ja ne živim u istini. Sadašnjost je živio u istini. Mi smo sad, ovo je istina, da sjedimo u studiju i da pričamo. E, to je istina. E, sad, ako mi zaboravimo prošlo, mi ćemo zaboraviti ovo što smo govorili. A onda kada se to zaboravi, onda okrenut ćeš se budućnost, a budućnost će ti oni napisati što kaže. Je li to priprema za neke nove agresije? Pa je na toj razini. Ali ovdje nije agresija samo fizička, ovdje prije svega agresija duhovna. Ovdje je agresija na entitet izravno. Ovdje je agresija na misao. Danas svaki dan sa medijima i preko medija misao siluju. Imate neprekidno silu, nasilje, to najveće moguće nasilje koje danas proizvodi, ne samo u fizičkom smislu, to gledate u filmu, više nijedan film ne možete gledati normalno, da nema nasilja. Dakle, mi živimo vremena, a ti koji se bore tobože protiv nasilja, oni su najveći nasilnici. Dobro, ajmo sad jedan break, sad opet ima puno pitanja naših gledatelja. Očigledno ih je zanimljivo. I čini mi se, prebacili smo 1000 u real time, sad ne znam koliko je sad već otišlo, mašu mi da je otišlo što ima gore. Znači da, evo ovako, što mislite, možete li prokomentirati, evo stanje Balkan, poglavite Makedonija, Kosovo, što se, je li ima to na Kosovu, je li to, vidili smo bilo neko zveckanje tamo kad su kosovski policajci uhitili neke srpske par dana, pa je bila neka prijetnja da je vojska Srbije u stanju pripravnosti. Ima li tu nečega da bi to moglo krenuti u pravcu? Pa mogli, ja sam to rekao, jedna od točaka ne najviše razine kao što je ova u Perzijski zaljev i Iran, ne ona razine kao što je Južno Kinesko more, ali prije nekih mjesec i po dana sam dao veliki sat vremena emisija za jednu makedonsku televiziju i nakon toga to je bila najgledanija emisija u Makedoniji. Dakle, bila je između ostalog ova tema, jer Kosovo, Makedonija, dio isto priče, priča je Velika Albanija. I na djelu je stvaranje Velike Albanije i za toga se uopće ne nepoznam dok se voje. I oči to i ne krije. Imate karata kog god koji se nasjeta. Dakle, bile su karte Velike Srbije, pa svi su krenuti u stvari u to. I američka geopolitika iz 1987. godine, dakle prije rata i srpske agresije na Hrvatsku, pa potom Bosnu i Hercegovinu. Da se stvori, da treba igrati kartu Albanaca, jer će oni biti najbrojniji narod 25. godine na jugoistoku Europe. A da bi stvorila se Velika Albanija, moralo se Kosovo. Evo vidim da mi opet zašto zovu, ja govorim kao strateg, uzeti Srbima, jer je Kosovo ključno. Kosovo je na sredini između, ne samo što ima ruda, ne samo ima energije, nije to samo to. U geostrateškom smislu ona je na sredini između Crnog mora i središta, Jadrana kao središta Sredozemlje. I vrlo je važna ta visoravna. Da bi ti stvorio, ti moraš Makedoniju uzeti zapadu, 1/3 Albanaca, zato se mijenja ovo ime, Nova Makedonija, to je ništa, to oni su sami sebe Makedonci porazili, rasturili svoju državu, to proces će ići dalje. Naravno, već granice između Kosova i Prištine i ovoga Albanije nema. Osim toga, Vučić je doveden, to je sve njihova igra, to je sve igra za uporabu više u Srbiji, Vučićeva. Da, da, da. Gdje su to iste priče?
I Vučić i Tači. Jesu iste priče. Vučić je doveden zbog toga da načini tu takozvanu korekciju granica. A korekcija granica znači da će Srbi doći Srijemska, ova Kosovska Mitrovica i Duje Štimonja, a Albanci uzimaju ova naselja Preševo i Bujanovac. Ali Preševo i Bujanovac, kad pogledate na kartu, i kad vidite Makedoniju da je zapadni dio ide Veliko Albaniju, tada takva Velika Albanija presjeca, e to je bit stvari, presjeca glavni prometni koridor kompleni, bilo da je riječ željeznički, bilo da je riječ cestovni. I presjeca pomorski koridor, a to je Otrad. Zato je to bitno. Međutim, Srbi, za razliku od nas Hrvata, imaju više državotvornost od nas. Bez obzira kakva bila i kakve mi iskustva imali sa njima. Vide o čemu je riječ. I zato ja kad gledam ove njihove televizije, da to kod nas se bori, moj Marko, još bi ti ima ne 20 suđa, nego ti ne mogu izići iz zatvora. Otvoreno, na njihovo kaže, kaže njemu, Vučiću, sveća ti je dogorela. To ti je poruka u emisiji njihovo. Dakle, i on se dvoji da li to učiniti ne. A ovi protesti što su bili u Srbiji je dio istoga priče, jer onaj Đilas i svi ostali su, ako ti nećeš to napraviti, mi će to napraviti. E, to ti je ta igra koja se ima. Međutim, vidi se da ni to ne ide, jer ta Velika Albanija presjeca put svile, novi put svile kineski, koji završa u središnju Europu, odnosno na Jadranu, zato gradi se Kinezi Pelješki most i zato će nizinsku prugu do Rijeke. I to su te igre. I druge strane zaustavlja se Rusija projekcije svoje moći na sredinu Sredozemlja. Ajmo dalje pitanja. Koga ćete podržati na predsjedničkim izborima? Kolindu Grabar-Kitarović, Miroslav Škoru ili možda Glasnovića? Bio tu neki dan general Glasnović pa je najavio mogućnost da se on kandidira. Ili... Ja bi svom kolegu ovako predložio, ako će ne mora, da ne ide na to. To su sve dio igre. To ćemo, možeš prosuditi onog trenutka, ili si ko kandidirao? Nije nitko. I zamisli sad admiral, kao geostrade, geopoliča, analiča, strade, on sad treba odrediti o nečemu što se niko nije odredio. Kada se odredi, tko je? Odnosno mogu odgovoriti, za svakog onog kandidata koja bude jasno, glasno, nedvojbeno zastupao suverenističku politiku, a to znači u prijevodu jasno definiranje hrvatskih nacionalnih interesa i jasno branjenje i promicanje tih nacionalnih interesa. Dobar. Evo ga, vrlo jasno. Zašto niste savjetovali predsjednici da mijenja savjetnike? Ovako, evo vidiš, i to ste medijske zabavili. Nikada admiral nije bio savjetnik predsjednice Republike. Možda bi bilo možda bolje, ne znam, ne pripisujem sebi, ali nisam. Ja sam bio član, samo član, nečega što se zove Vijeće za domovinsku sigurnost. A to vijeće je pro forme tek tako da ima, ništa tu se ozbiljno ne događa. I onda kada, admiral, kad niko nije htio, kada su Slovencije, da, ona je trenirana, na mene, zahvaljujući Mati Granču, on je veliki, on, vidimo gdje je doveo. I kada je admiral, kad niko nije htio, ništa komentirati, najavu rata, Slovenci su nama objavili rat tada, naime. U slovenskom parlamentu, poslije se razgovarao i sa Slovencima, I ovi čak mi se rekli, bivši predsjednik vlade, odnosno i veleposlanik, a sada poslanik u Europskom parlamentu do ovih izbora, rekao, to admiral, vi ste nama pomogli. Pa kako ja vam pomogao, sa to izjavio mene predsjedstvo? Pa kaže, mi ne možemo živjeti od ovih tih istih rušitelja kao što su u Hrvatskoj ima. Ima i u Sloveniji suverenističkih snaga. I kaže, vi ste otvorili, jer ovaj je u parlament sazvao Vijeće za obranu nacionalnu sigurnost i jedina tema glasi, vojna potpora za implementaciju arbitražnog sporazuma. Pa majko moja mila, vojna potpora za arbitražu nečega. Dakle, nasilno nametanje vojnim putem, to bi ova rata. I niko ne reagira. Admiral ima puno pitanja, ajde da probamo biti malo brži. Malo smo se i umorili. Ajde da budemo malo brži da to do... u neko normalno vrijeme privezimo krajne. Možete li objasniti nedavni posjet Milorada Dodiga Vatikanu kod pape Franje? Ovako mogu.
Sad ovako, ja neću uopće reći Papa Franjo, ali Dodik mogu reći. Iako sam kršćan, katolik i tako dalje. I znam i dan danas misu služiti na latinskom jeziku. Jer sam bio ministrant prije drugog vatikanskog koncila i tada misa bila na latinskom jeziku. Mogu. To je dio ove priče gdje taj iz Vatikana preko Srpske pravoslavne crkve odigrao igru za sebe da ne proglasi Alojzija Stepinca svetim. Naime, razgovarao sam sa mnogim episkopima Srpske pravoslavne crkve, vidite, sa mnogima. Čak smo imali na zločenom ručku gdje ih je bilo 9. Ima stvari koje i ne mogu govoriti sve. Zahvaljujući ovom papu, ajde ovako da bude jednostavno, jer me obvezuje inicijacija ispovjede. Dakle, ne smijem govoriti o osobama samo do određene mjere. Dobro, pa. Ali nema ja pravo ispovjedati, to sam može svećenik. Ja, a i ja sam grešnik, ko će mene ispovjediti? Malo šale. Dakle, ovaj u Rimu zaigrao igru tako da zaustavi proglašenje. I onda je posljednim putom poslana poruka patrijarhu Srpske pravoslavne crkve Irineju da on napiše pismo papi pa će ovo sve pokrenuti. I to je dio ove priče, ona se nije uopće čudno, da završava sa Dodikom. Jer oni pušu isti rog. Da, dosta. Ne zvuči baš dobro to što ste rekli. A, tako jest. Šta ja mogu? Što mislite o migrantima koji se smještaju uz hrvatsku granicu? Dobro, staro pitanje, ali evo, još traje. Pa, ono će trajati. Marko, kada je 2015. tada se još bio u tom članu vijeća, to je jedan od prvih sastanaka bio. Donekle je bio, ajde, taj jedini nekako smislen. Jer onda, da li su migrante, nije vraćan gledatelje u to vrijeme, kakvi migranti, to se imalo, to i tako dalje. Tu je predsjednica u to vrijeme čvrsto stala da se radi o migrantima i da je to kriza. I na tom sastanku se rekao da to je tek početak priče. Da će pripremljeno je 50 milijuna što na srednjem Bliskom istoku, što u Africi, do podubine Afrike, koji će ga nahrbiti ovdje. Zato treba. Kako god to teško zvučalo, jedino mora biti granice. Zašto? Ma kakvi to se odbacilo. Dakle, migranti su, i oni će se nastaviti. I gdje je došlo? Došlo je u Mekiji trgu Hrvatske. Sad su se tek sjetili. Da stave nekakvu ogradu, možeš misliti. Počeli nešto da. I ovo ministarstvo na čelu sa ovim ministrom, koji je bio savjetnik Mesića, da može znati ko je što je bio, znam ga dobro ko je on. Božinović. On je otišao kod francuskog predsjednika Macrona, Emanuele Macrona, i rečeno mu je da on to humano, zato on izjavio humano, on postupa migrantima, a to kaže da i potiko puštaju. A onda se pravi mediji vani kako hrvatska policija tuče ove migrante. To namjerno se napravi da kaže da im puštamo što više. I naravno oni su sad ovdje, gdje će oni ići? Jednoga dana kad ovi zatvore granice, svi će doći sebi, Austrija i Mađarska i sve ostalo, kad se zasti tamo, kad i Francuskoj i Njemačkoj prekipi, a prekipi će i, gdje će onda biti? Kod nas. Da, što? Ho. Da. Kaže ovako, dobro, sad tu imamo malo neka pitanja. Vjerujete li da su Amerikanci prije 50 godina sletili na mjesec? Evo, to su onako... Pa dobro, to su već poznala stara tema i ovako ću govoriti. Da vidite što ljudi pitaju. Ne, dobro pitaju, dobro, ima to opet, to sad će ovdje reći, to spada u teoriju urote, zavijek. E, tako je. Amo, idemo logiku. Neću ja reći da jesu ni da nisu, nego idem logiku. Kad je to sletanje na mjesec bilo? 1969, je li tako? Dobro je rekao, prije 50 godina, točno. E sad nedavno je bilo da Amerikanci razmatraju da će, ne znam, pokrenuti ponovo osvajanje mjeseca. Pa, ako je kod donije tehnologije, kada od računala tek nije bilo ništa, kada od ove tehnologije koje sada ima, ti treba
da bi ti počeo razmišljati 5 godina, uzmeš samo one projekte, dogradiš elektronski, sve ostalo ideš gore. To dovoljno ovaj govori. A osim toga, sve što su oni trebali snimati, onaj film koji je radio veliki režiser Stanley Kubrick, autofilma Odiseja 2000. godine. Znate gdje je snimljeno to? U studijima BBC-a. U studijima BBC-a i onda su poslije, svi koji su sudjelili, mi gledali to bože slijetanje. Ako su slijetili, prikažete šta ste napravili, gotovo, sve u redu. E onda su Stanleya Kubricka zatvorili i čovjek je umro i nije mogao više ići negdje, kućni zatvor na jednom ranču u Teksasu. A svi oni koji su bili tamo, električari, snimatelji, sve ostale su umrli ovako nakon smrću. Jedan je uspio pobjeći negdje u Vijetnamu, nekakvu džunglu, i on je pronađen. Evo. Dakle, ja ne govorim ni da jesu, ni da nisu, samo govorim činjenice koje jesu. Da. Zašto, sad tu ima dosta, evo kaže, zašto je Papa Urban II. Spasio Evropu od islamističke invazije da bi ju Bergoglio danas uništavao podržavanje islamske invazije. Kako zato, to da, da? Zato jer je Urban služio svom kršćanskom narodu, ne samo katoličkome, nego i to otvara drugim. Jedno zanimljivo pitanje. Ovaj ne služi tome. Kršćanska, danas kada se promatra kršćanski narodi, dakle ljudi koji žive u duhu kršćanstva, to izgleda onako dosta nekako mekano, mlohavo, pacifistički. A zapravo kršćanstvo ima dugu tradiciju onako vrlo agresivnog, čvrstog, tvrdog čuvanja svojih vrijednostnih sustava. Apsolutno, pa Krist nije... Evo neki dan biskup iz Nigerije priča da tamo ubijaju kršćane na sjeveru Nigerije, nikakve reakcije. Niko ne gleba, niko danas koji najviše, to se napiše. Pa ovo što je bilo ISIL. ISIL, osim što ga kontrolirao, ISIL je bio samo u Siriji i u Iraku, tamo gdje je nafta. A što je najviše stradalo? Stradali su kršćani koji su bili tamo. Prognani. To je u Nigeriji, to je strahotno što se tamo ubijaju. Zato jer ovaj današnji papa, on je u službi nekoga drugoga, a ne u službi kršćanstva i zaštite katoličanstva. Kolika je odgovornost Savke Dapčević Kučar i za čijeg imena su se krili Mesić i Manović? Sad ne znam. Dakle, idemo na Hrvatsko proljeće. Pa dobro, opet ćemo postaviti dvojbu, nećemo reći ostalo. Koliko je za vrijeme i nakon Hrvatskog proljeća završilo Hrvata intelektualaca u zatvorima? Priče su... Koji su morali otići van. Kako to? Aj, zdrav razum opet. Uvijek pozove zdrav razum. Kako to da su svi zatvorili se, prognali, Hrvatska trpila sve do 90. godine. Dogodili se ovi gloni. Jedino u kojem ništa nije se dogodilo, nikava kosa pala sa glave, to su Mika Tripala i Slavka Dapčević Kučar. Tamo, govorimo to, zašto, kako? A oni nositelji tog protivrevolucionarnog pokreta. Eto. I onda se mi sad čudimo kako su oni iznjedrili Mesića i svi ostali koji su izišli ispod njezine suknje. Tako figurativno, ili njezno kaputa, ispravnije rečeno. To je to. Stvari je, lako se odgonetiti, ne treba puno, za uvijek pitaju mene odmah otkud vama te silne informacije. Ništa više, sve ima napisao, samo pitanje što tražiš. I jednostavno uporaviš zdrav razum, nekoliko logičkih figura, što je ostavio Aristotel, i primijeniš i... Što je to? Jesu li te strukture neki obavještajni sustavi povezani unutar sebe? Je li to neka ideološka paradigma nekog komunističkog jugoslavenstva? Ima sve to. Što je to, dakle, što veže sve te ljude koji od 70-ih, 90-ih pa do danas zapravo stvaraju jedan antipod hrvatskoj nacionalnoj ideji? Ima svega od toga. Ima svega od toga i odnosno, to ti je interes ili želja, najveći poriva ljudska je moć. Moć imate. Vlast, ono što se zove. E sad, neko to može ostvariti vlast u službi svog naroda. Ali ako tebi dođe poriv da ti imaš vlast na sebe, da bi osjetio snagu moći, onda će se ti prodati bilo kome, pa ćeš ideološki skrenuti, pa ćeš onda, ne znam, raditi za ovu ili za onu službu, pa ako treba biti protiv svog naroda, bit ćeš svoga naroda, samo da dođeš i drži se vlast.
Kad će Hrvatima dozlogrliti pa će izaći na ulicu i pobuniti se protiv ove vlasti? Pa, slušaj, to smo se našušali koliko god hoćeš. Jer prije smo govorili kako su Hrvati... Ovako, nije, nikad se ne radi, jer upravo oni koji upravljaju, dakle ja sam, moja postavka teorije i ona nažalost funkcionira determinirano kaosa ili nazivanog nereda. Jedna je ta izlazak na ulice. Budite sigurni, onaj kad se izlazi na ulicu, uvijek to neko i nevidljiva ruka vodi. Na ulici ima izlazka i neizlazka. Ovdje, ako ćemo, moramo poštivati principe demokracije, treba lijepo prepoznati na izborima, to je najbolji izlazak na ulice. Jer prođeš kroz ulicu i ne znaš, ukruziš ovakvu vlast, bila ona SDP-ova ili bila HDZ-ova. E, ali što je? Onih 20%, znaš koliko je HDZ dobio? Zašto je dobio ta brojka 22, koliko mu već jeste? Pa zato jer od toga žive, oni su sve uhljebe koji imaju, sve, neko ima vrtić, neko radi, neko zaposla, neko ovoga. I to je to. Znači, i to je to, i gotovo. I on čuva svoju poziciju. Je li moguće da SDP i HDZ stupe u tu takozvanu veliku koaliciju? To je posve realna opcija u vremenima koji slijede, jer se neće ni jedan ni drugi moći sastaviti vladu, jedino će moći sastaviti koji idu zajedno. Što znači? I to Hrvatsko, to je nešto slično što je u Njemačkoj. SPD, CDU, jel? Da, nešto smo osnovili. E sad ovisi o okupljanju suverenističkih snaga. Za Boga i moju, ako treba fehličuju. Ma dajte više, ostavite se vi, vakri, ti sitni egoizam. Šta je ko kome, kad je kome rekao? Ali recimo, pogledajte, evo recimo vrijeme kada Tuđman se pojavlja, dakle 89. ne? Dakle, i tada je bilo jako puno tih taština. Međutim, ključ uspjeha i Franje Tuđmana i kasnije onda tog Hrvatskog pokreta kroz HDZ je bio zapravo u tome što je jedan čovjek odlučno krenuo i prelazio. On je rekao, ja hoću Hrvatsku samostalnu državu. To je to bio. To je sam njegov problem. I tad su bili. I sada to treba suverenizam. Dakle, ista ta Tuđmanova matrica vrijedi i sad. Mi hoćemo suverenu državu, hoćemo biti svoj na svom. I ne trebate nikakvi drugi problemi. Moj narod je ova, ne možete koji ova ići. A ne, ja hoću, ja neću. Pa nije bitno ko će to biti, pa on je ovakav, pa on je onakav. Ma bitno je ideju koju treba provesti, bitna je strateška zamisao. To je bit stvari. A je li preduvjet za to, kao što je bilo tada, 89. jedna vanjska ugroza? Imamo i unutarnju, ne treba nama vanjska. Ili je hrvatski narod, hrvatski narod ulazi u fazu da postane politički zreo da to učini po svojoj odnosi? U vremenima, kada smo mi članice NATO-a, Evropske unije, vanjska neka ugroza, teško da je moguće. Ljudi to krivo i gledaju prema Srbima. Mi smo njih pobjedili u ratu. Ma Srbi imaju strah, nakon idiću 500 godina neće imati uvjete koje su imali da krenu na Hrvatu. Dakle, mi ne trebamo gledati izvani. Mi moramo gledati jer imamo unutarnju agresiju, koju ja pišem iz svoju strategiju, unutarnju agresiju. A ta unutarnja agresija, zato su blokirane sve njezine stvaralačke snage. Zato su sve institucije ove države urušene ili ne funkcioniraju kako treba, pa čak ni crkva, jer ona i unitavo nastupi da bolje ni ne stupla u nekim, kad mora jasnoća biti, jasno se govoriti. Dakle, nama ne treba, nego treba unutarnja agresija. Očigledno da ona još nije došla do svoga kraja da bi se ova dogodila promjena. Ali ja te u promjenu ne gledam na ulici, nego je gledam za okruživo. On gleda na ovo je što se sad dogodilo sa suverenistima. To je tako dobra priča, tako dobro, to je temelj. Samo treba ga izgraditi gore kuće. Temelj je postavljen. A može li ta unutarnja agresija biti neki trojanski konj koji će onda možda neke to može u tiju... izvana... Uvijek, pa naravno, pa uvijek trojanski konja kroz povijest ima. Jesu li te manjine? Trojanski konj je i simbolično, dakle unutrašnja trulost, onda se uvijek postaneš lak prijen za neke grabežljivce. Jesu li ovakvi politički istupi poput Milorada Pupovca dio tog trojanskog konja? Mi ne možemo se, predmijevano, vidim da ustrajavate na tom vanjskom. Ja sam lijepo govorim kao strek, ne prijetno vanjsko, nama prijeta unutarnja. Naravno, unutarnja slabosti možda... Je li to onda ta klika oko ova linija Savka Dapčević, Vesić, Manolić, pa do... Da, ona sam, a nije ona, nije ona sam, nije ona sam, imamo mi danas nju, ta klika se premjestila i ide prema Brislu. Tačno bi, mi imamo istu priču, ne moraju oni biti izravno povezani, oni jesu u smislu razaranja, ali jedna je bila ta, u ono vremena, danas je ovako ide prema Brislu.
Pa iz Brisela je došao Plenković. Pa to ja i govorim o tome. Znači, ministarstvo vanjskih poslova... Pa to je rasadište, to nikad nije bilo u Hrvatskoj. Pa vidite su da sada svi, do jednoga. Predsjednica Republike odakle. Jadroković, predsjednik Sabora odakle. Plenković, predsjednik vlade odakle. Milanović, prije predsjednik vlade odakle. Pa i Sanader. Božinović, Sanader, prije toga predsjednik vlade odakle. Božinović, ministar unutarnjih posla odakle. Glavni savjetnik predsjednice koji je bio kapo di tuti kapi, Mate Granić. A to ministarstvo nikad u biti nije bilo Hrvatsko. I to je to danas došlo stanje. E sad, nema druge razum sjesti i vidjeti, bima suverenističkih snaga. Bima ih, evo tu se. Samo i njih treba posložiti. Jer recimo ove postoci što su nisu ušli, nisu dobili mandat. Bilo da je ovih, kako se zovu, Kasanbegović, nezavisni za Hrvatsku. Tako, nezavisni za Hrvatsku, pa onda je Petir, pa onda je Most, koji je još bio tu sa četiri, nije prošao, a ova Istanbulska, ona je za malo prošla. Ukrali oni, tu njima ukradeno, pa da ne prođe mandat. 4,5, kako se to može napraviti. Kao što su Savezu za Hrvatsku 5 godina ranije preko noći glasovali nekakvi pomorci, brodovi, možeš misliti, nisu došli glasovi, promijen, tako i to. A oni nisu mogli uzeti suverenistima i nisu mogli, jer to je previše, moraš uzeti 3-4%. I Kolakušić. Da, Kolakušić je zanimljiva pojava. Zanimljiva je, vidit ćemo, ali nisam baš... baš onako ima pripada, ne možeš ti graditi politiku na jednom da se ti boriš protiv korupcije, a ti dolaziš iz pravnog sustava koji je najviše korumpiran u Hrvatskoj. Ne kažem ja da je on, da mi Bože. Vjerojatno čovjek, ok, svoj mjesto ne mogu ja odgovoriti. Da li onda dolazi do dobrih analiza, recimo, shvaća da je potrebno jednom segmentu objediniti sve poluge vlasti. Samo u jednom segmentu. A dobro, bolje riješiti jedan, jer je najgore, najveća je korupcija u pravosuđu. Najveća je. Ako to riješi, svakom časti. Da. Nakon moj. Admiral, evo, sati 45 minuta, jesmo moći umrli, ja? Jesmo, ali zanimljivi su izuzetno ova pitanja. Znači da, znači da gledatelji, koliko mogu, ovako suma sumarno... Evo, pitaju ljudi gdje vas mogu kontaktirati, gdje mogu nešto... Ja svaki dan imam takve kontaktiranja. Kad me vidu, ja sam često u gradu, na trgu Bana Josipa Jelačića i sve ostaloga, mogu uvijek kad vidu, priđu, slobodno porazgovarati. Što mislite o bivšom Trumpovom savjetniku, Bannonu, Steve Bannonu? Trojanski konj. Evo, on je tu došao, neke suverenističke... Sve sam rekao. Zanimljivo. Trojanski konj, točka. A njega su tu dizali kao... Pa to se tako radi. Čim te neko diže da se te tije spasite. Logističara suverenističkih pokreta u Hrvatskoj. Da, da, da. Odnosno u Evropi. Da, on je taj. Ima i tako. To se, recimo, spadaju one lažne proroke. A Biblija, stari zavjes, odnosno prilike počeli, pa možemo i završiti. Lažni proroka je uvijek bilo i biti će. Zašto HDZ uvijek odradi posao za koji je SDP postavljen? Pa zato jer su oni skrenuli, oni su, tu više nema nikakve suverenističke politike unutar HDZ-a, niti nacionalne. To ima samo ime, nema ništa, to je antipod, ne samo to, oni su ušli i otišli još. Ovaj lijevi je od SDP-a. Zašto se napokon istraži imovina Stipe Mesića i njegova povezanost s albanskom mafijom? To nek ne uradi gospodin Kolakušić. Evo, napravit ću veliko dijelo, samo nek istraži taj što čini. Nije ovaj gledatelj tek slučajno to rekao. Kad bude u poziciji vlasti izvršne, gospodin Kolakušić u bilom kojem obliku, nek lijepo istraži upravo to pošto odatle. Što znate o ubojstvu Šeksovog sina? Ma ne, to gledamo pojem. Trgovine drogom, to ništa. Ma trgovine drogom je... Trgovine drogom zbog koje navodno Šeks zovu... Ne, to ne znam, da bi se uopće u to ulazio nešto što nije moje pojem. Ja sam geostrategija geopolitičara, nisam... Dobro, samo da vidite... Tu maš droge, tu maš droge. Da vidite u kojim amplitudama se kreću pitanja. Ko distribuira, ako je već o drogi, ja samo govorim sa stajališta strateškog.
Što mislite o darvinizmu i kreacionizmu? Trebali pitati mog sina, Tomislava Domazeta Trloša, jednog od vodećih svjetskih znanstvenika evolucijske genetike. Budući da je on otkrio između ostaloga i završio rad u Nature-u, a Nature je najveći znanstveni, prestižni znanstveni časopis svijeta, na naslovnici. Evolucijski prati embrionalni razvoj. Znači, a to je bio Darwina, koliko ja njega mogu razumijevati, on Darwina smatra izuzetno značajnim znanstvenikom, ali kao što se sve može zlouporabiti, tako je zlouporabljen Darwin i darvinizam. A kreacionizam je područje koje se bukvalno tumačenje staroga zavjeta. Evo ga. Ako bukvalno tumači, dakle, doslovno, onda to nije baš tako, jer mnoge stvari u starom zavjetu nisu baš... Prema tome, evolucija, da, i ona postoji. Bog je postavio evoluciju u razvoju, jer da nema evoluciju, nema opstanka života. Evolucija mora se prilagođavati vremenima rasti. Ne može. Zašto voda... Evo ima, gdje imaš, teče. Zašto kad rijeka teče bistra, kao što su naše dalmatinske rijeke, a kad dođe rukavac, nastane žabokrećina i nestane, a? E, tako i to. Mora ići. Mora se, jer je Bog tako stvorio. Idite i množite se. Napunite zemlju. Ali dobro da su ljudi prima nastali tome, od majmuna. To Darwin nigdje nije rekao. To je grube interpretacije neki koji to ne zna. Darwin to nigdje nije rekao. Dakle, evolucija je Božiji dar da bi opstao život. Tako je to malo drugačije. Dobro. A i Darwin je zlopor... Evo, recimo, to je jedan primjer točno kako se u tim medijima, školama stvari ubacite jedno potpuno krivo i onda ode sve... Ovo da je sve prvo prasak, pa amebe, pa ribe, pa zmajevi, šta ja znam, dakle, taj... Ne znam. Nek pozovu na televiziji Tomislava Domazeta Trloša i neki lijepo sve to objasni. Ne miješa se njegovo područje koje nije ovo moje. A možda ovdje da dođe? Neće. Radi sad novi objasnimo. Ne. Dobro, što mislite o prodaji kumrovačkog hotela Kinezima, kineskinji koja namirava izgraditi centar za klanjanje zločincu Titusa? Slušaj, to lako je za Kinezu, kineskinju hotelu, nema ništa protiv hotela ni Kubanovcu, štete što to nije bilo u funkciji, nego ja imam ovdje. Hrvatsko što ona neće da razobliči ko je Tito. Dakle, ponavljam, u svojom knjizi vjerojatno taj čitatelj pisao, pitao za jednu knjigu, ne, ja sam spomenuo, pitao za Admiralni zapis 1, ali to je bilo u Admiralni zapisima 2, koji još ima, jedina knjiga koju ima kupiti. Ima tamo sve ko je Tito. I tamo se lijepo pokazano i dokazano da je Tito autor mita o Jesenovcu. Tito nije bio Staljinov igrač, nego je Tito bio engleski Churchillov igrač. I zato je on 1943. poslao svog sina Ranolda, Churchilla, kod Tita u vrhovni štab, bio s njega i tako dalje, i tako dalje. To je dovoljno. Mislite ono drvar, pa su pobjegli iz drvara, pa se prebacili na vis i tako je. To je to. I da bi se on, a Stalin nije, jer je njegov taj narodnooslobodilački pokret, to je Smijurije bilo. Kakav on vojskovođa može biti? Da, čuo sam dakle jednu zanimljivu analizu, da je zapravo Tito ubijen u Drvaru i da je onda kasnije ta zamjena se dogodila u Pariju. Da onda dolazi ovaj Tito... Nek lijepo, ovako, da lijepo uzmu knjigu pa pročitaj i sve će biti jasno. Ali govorimo ovdje za jesenovski mit. To je vrlo važno. Ja sam mislio da će to reagirati nekoj, ovo sva što ću reći. Nažalost neće, da li je tu istina. Ili bi bar trebala biti istina. Jer nije tako, jer se može otići u Moskvu, pa se provjerite ovo što ću reći. I Tito, da bi se dovolio, jer Stalin uopće nije držao. Četvrta, peta ofanziva. Ranjavanje Tita, ba kako ranjavanje Tita? I pas, možeš misliti, pas spasio, kakve su to priče. Znam kako može biti vojsko, ako je protivnika neprijatelja Njemac, ili drugi, poginulo negdje 250, a njegovih partizana
Na tisuće i tisuće poginulo. Pa kakav si ti vojskovođ? Kako bi to bila naša operacija Oluja? Hajde nek odgovori ti. Da je poginulo 200 Srba, vojnika, a da je stradalo 10.000 hrvatskih vojnika. Kakva bi to bila? Pa dosta loša, ne? E sada, zato Staljin nije držao do njega ništa. I da bi se dodvorio Staljinu 44. sa Visa, on leti u Moskvu i predočava da bi se dodvorio njemu, da je on veliki rat njegovoga, da se on bori, i on iznosi podatak, lažan potpuno, da je NDH-ski režim pobio 460.000 Srba. E, to je ta brojka. Šta je od 460.000? Narasteš na 500, pa onda na 700. Sad je od 500 govorio ovaj, sad kad je bilo gore Dodik, sa one s druge strane gradine, lijepo nek odu gore u Bosku, pa nek lijepo pogledaju to. Dakle, on je autor, i to je odgovor svim onima koji se pitaju zašto Tito nikada nije bio u Jasenovcu. Pa neće biti u Jasenovcu, jer on zna da je to on stvorio mit. To ponavlja, ne znači da u Jasenovcu nije zločinjen, to da se odmah razumijemo. Velika ljaga što je rekao. Ali mi ne znamo zapravo što se dogodilo u Jasenovcu. Pa ne znamo, jer neće, ne žele znati. Da. Ne žele znati. U tome je cijela priča. E, to je ta revizija o kojoj se govorio. Cijelo vrijeme imamo interpretaciju jedne strane. Strane, ništa drugo nema, ne. Ali viš koliko se dokaza pojavio poslije drugih. Ne, neće oni ponoviti. Pa ne, zato jer pada. Sa mitom Jasenovcu oni Hrvate drže u pokornosti. Kad nije to malo, onda idu na to da je domovinski rat građanski rat. To je druga metoda njihova koja su jednog će dana morati pasti mitu. Sve je palo pa čito Jasenovcu. Ali on već radi drugu. On već radi drugu. Zato se snima film o Jasenovcu i oni sad premještaju na Gradinu. Jer treba dobro bi slušati što je Dodik rekao. Kaže ovo sad ima, ali mi moramo ovdje biti sačuvati to. Tih 500.000 kao što on rekao što je pobijeno. Da. Ali nema odgovore hrvatske politike na to. Ali, mislim, bio tu nedavno jedan političar, pa je počeo na način, dakle, to kada se stalno Hrvati nešto ispričavaju. Onda je on krenuo riječu, a čak i ako je jedan ubijen, ne? Ali mi ne znamo niti da je jedan, ne? Zato jer, da bi se znalo da je netko ubijen, mora ako postojati neki leš, ne? A mi tu nema nikakvo iskopavanje. Pa dobro, jedan ćemo reći da je jedan. Pa da, ali mislim... Ako je 1000, rećemo da je 1000. Ali jedan sad trebalo... Ako je 10.000, rećemo da je 1000. Ko moramo znati, moraju biti imena što je. Jer da bi nešto bilo zločin, mora biti već. Kako je to njemu odgovor ako je jedan? Vidite, to je to. Ti mora biti krivi kad nisi krivi. Moraš da se pobije ako nisi pobije. Ma di ćeš više u Jasenovcu, ma niko više... Pa zamisli da se Njemci sada, za sve zaučnici sedar nabrajane logore, svaki dan, koncentracijske. Nema to. Ako papa otvori arhive, biste li ih otišli pogledati? Šta mislite, šta bi moglo biti u tim arhivima? Mislim, ovo si koje arhive? Vatikanska, ovo si koje, na što se odnosi, pa može se otići ako misli na ovoga papa. Šta mislite, bi mi o hrvatskoj povijesti tamo mogli nešto... Pa ima svega. Recimo, ja pošao onoga od svetog Jeronima. I sa njim definitivno srušio tu glupu tezu koja je nastala prije 150 godina o nekakvim izmišljenim Slovenima. Pa zamislite vi, ajde, zdrav razum. Rim, velika civilizacija, ratnički narod, imperij, 200 godina vodi rat sa Ilirima. U 609. godine, u vrijeme najmoćnijega cara Oktavijana, izbio je Batonov ustanak svih Ilira i milijskih plemena. Rim se trese jer mu se može ponoviti ono što mu se ponovilo sa Hannibalom Ante Portas, pred vratima. Oktavijan sam postavlja Tiberija, budućega cara. To onoga isto što smo rekli. U to vrijeme koliko Krist kod igra se ima godina? 6, odnosno 9. Tamo Krist 6-9 godina, a ovdje Iliri vode bunu protiv moćnog rimskog carstva. Sam će Oktavijan doći u provinciju Iliriku i biti ranjen, pa će se morati vratiti nazad da se oporavi. Dakle, govori o Batonovim ratovima. Nakon toga, u 4. stoljeću, kraj 4. početak 5. Sveti Jeronim kaže: oprosti mi, gospode, jesam Dalmatinac.
Rođen u Stridonu, inače razna mjesta, u biti u Štrigovi, Međugorju. Sad, kako Međugorje, Dalmatinac, pa zato jer je to bio dio provincije Lirika, to je bila provincija Slavonije. On stvara, prevodi Bibliju, odnosno bolje rečeno, prevodi Bibliju na latinski, bilo je Biblija na latinski, ali nisu bili loši prevodi, jer se Biblija smatrala svetom knjigom, pa je moralo biti prevođeno riječ u riječ. A sveti Jeronim, koji je izvanredno govorio latinski, ciceronovski latinski, najbolji, a bio Ilir, dakle Hrvat. I onda je poslije naučio hebrejski, arapski, aramejski jezik Kristi, da bi on preveo svetu Bibliju na Vulgatu, na latinski jezik. Ali istodobno on stvara ćirilicu. Glagoljicu. Nikakav ćiril metod. Treba i veze s tim. To se izmišljio ovaj poslije. On je to stvorio na temelju tada nastane gotičko pismo i nastane armensko pismo. Istodobno. I zašto? Zato jer u vrijeme toga vladala arijanizam, hereza kršćanstva. Arijanizam. I on se na narodnom svom ilirima nudi da se suprosta, jer smo mi krešli bili na krivo vjeri. I trebalo 200 godina da se bori, 200 godina da se mi sa krivovjerja vratimo na pravovjerje, i to je ta transformacija Ilira u Hrvata, to je to 7. stoljeće kada smo se ponovo vratili na vjeru, to je to pokrštavanje. Pa mogu sve istražiti kako hoće. Jer kad ti postaviš sve činjenicu, da vidiš što ne stoji, ne funkcionira, ne drži vodu, što bi rekao su. A dobro, kako, evo, znači postoji to Hrvatsko kraljestvo prije 8 stoljeća, 9 stoljeća, kako to da nema nikakvih pisanih dokumenata iz tog doba, iz doba suvremenika? Zato nema istraživanja. Evo ovako. Bilo je pismenih ljudi to vrijeme, pisane sada sugovore. Jedan koji Hrvat, mlad, pokađa arheološki sveučilište u Londonu. Dakle, najbolji na svijetu. To je sveučilište iznad Cambridgea i Oxforda. I on će braniti svoju disertaciju. Hrvatski rani srednji vijek. Evo upravo ovo, Marko, čemu ste vi rekli. Zato jer neistraženo, namjerno nije istraženo. Ma kako to da su nestali Iliri? Kako to da nema ni jednog ilirskog toponima? A svi su toponimi ilirski. Zamislite ovo. Dakle, nas velika veze sa Armenima, jer nastalo pismo isto kad... A Armenija je najstarija kršćanska država na svijetu. 311. godine, čak dvije godine prije nego što će Konstantin Veliki priznati kršćanstvo kao službenu vjeru Rima. To je Milanski edikt 313. godine. Dakle, ti dokumenata ima koliko god hoćeš, ali se ne da, ne želi se učiti. Imaš gradina ilirski, dakle, Iliri su bila civilizacija gradina. Zato se gradine, zato to znači utvrda grad, odatle je to, to je ilirska riječ. Ovi naši, ja pitaju ovi Hercegovci, mi sinjani pivamo rjeru, to je isto, to je ilirski. Što ganga znači na ilirskom jeziku? Pjesma, to je na ilirskom znači pjesma. Riječ bura, sad ima bura, znači na ilirskom jak vjetar. Dakle, sve. S druge pak strane, sin, tin, knin, nin, karin, ra, krk, sve su armenske riječi. Jedino narod na svijetu koji ima riječ tamo i niko drugi nema, imaju samo Armenci i Hrvati. I zato sad nabrajam druge. Sava, dakle to je armenska riječ, znači starac. Što znači? Starac. Zašto? Armenska riječ. Zato je valjda stara rijeka, nešto u tom stilu, morali bi sad se dalje istraživati. Mislim, samo govorim te primjere. Rab znači velik, to je vjerojatno one šume koje imaju crneke hrasta. Krk znači tekica, bilježnica. I tako dalje, i tako dalje. Nabra. Pa onda prezimena Gojan, Bajan, Krajan. Krajan su armenska prezimena. Svi ti kraljevi, Krešimir, Zvonimir i to, pa nema nikako dokumenta iz tog doba, ne pisane, neka... I ovako, to sam sad upravo to pišem, jer to je taj dio. A pisalo se tada? Hrvat jeste ratnik, zato jer Glagoljica
je bilo pismo puka. I ono nije ostavljalo svoje u kamen. A latinski jezik je bio, jer to crkvi, ne smijemo gledati sustav koji je danas pa onda ga prenosi tamo. Taj sustav je posve drugačiji. Dakle, vjera koja određuje. I ovaj aristokrat gore i crkveni su vodili na latinskom jeziku. I zato su napisani na latinskom jeziku. Ima, može se naći, i kreće istraživanja nakon te doktorske dizertacije, nosit će naslov hrvatski rani srednji vijek. Imate ovakvu zastrašujuću, kad je taj profesor koji je mentor, koji vodi, od vodećih profesora tog sveučilišta koji vodi 7 kolegija, bio u hrvatskom posjeti i išao u naše arheološke muzeje, između ostalog u Osijek. I dođe tamo, kod toga ravnatelja, i pita ga što ima o ranom srednjem vijeku, ne zna zašto ga pita. I ovaj njemu, to je ta škola sa filozofskog sveta, odnosno KNS-ovska, jer je očigledno nekakav takav njihov bio, kaže, pa to nije, baš tu nema, sa što je ovo. On njega pita, što je sa Ilirima? O, to, kako. Dakle, on zna što ga pita. O, kaže, pa taj ranje sve, pa nije to, pa ko zna, je li bio i kralj Tomislav. Ovaj, Englez, pogled tog svog studenta, budućeg doktora znanosti, samo se pogleda. Jer ovaj je visok, jak, dečko. Borlačke vešine, da si dođe ti da viski piše. I kako je profesor, naravno, smirio, smilio se, ništa nije bilo, izišao vano, kaže njemu, odmah sam znao tko je on. Eto ti ko nama stoji na arheološkim muzejima. Budu ravnatelji. Znači, postoje, ali se... Koji sam Englezu kaže da mi nemamo povijesti, da čak naš kralj, koji je najuspješniji, ne postoji. I šta ćeš ti s takvim ljudima? Ali evo, zato mi imamo ljude poput vas, imamo ovakve medijske formate gdje možemo o ovakvim stvarima lijepo razgovarati i dati našim gledateljima da čuju cijeli niz vrlo zanimljivih stvari, pogotovo ovi povijesni detalji koji se vežu za ove neke vaše nove publikacije koje pripremate, mislim da su nešto što je jako... To će ustrbati mnoge stvari. Ja znam da ćemo napadati stunem unaprijed, u sve smo divni. Pa nema veze, ne kažu, evo vam gospodo, na temelju čega, pozivam se na izvor, je to tek tako. Pa će onda vidjeti što... Ili recimo ovaj primjer, posljednji hrvatski kralj Petar Svačić. Nije on Petar Svačić, nego Petar Snačić. Kad je nastalo nakon 1848. i kad je Ban Josip Jelačić pobjedio Mađare. A ko je to napravio? Predsjednik Hrvatske akademije, prvi predsjednik Račke. Promijenio je slovo ne u slovo v. I sad će reći, pa šta to znači jedno slovo? Znači, cijela povijest se mijenja. Naime, udiš da je to vertikalni ustav kraljestva. Kad Svačića nema nigdje u plemstvu hrvatskog. A Snačić je Petar, taj koji će biti kralj, bio je ban. U vrijeme kralja Dmitra Zvonimira. Što to znači? Ako je sad ovaj postao kralj, dakle da su Hrvati sam sebi krivo postupili, uzurpirali, prema tome nemamo više pravo na nikakvo kraljestvo. I zato su Mađari pakta Covento sjeli na nas, to je tumačenje njihove, odnosno zato smo mi tako mogli uletiti nakon Austro-Ugarske pod srpskog kralja. Zato je to. Dakle, a ko je to napravio? Predsjednik Hrvatske, odnosno Jugoslavenske akademije znanosti i umjetnosti nije Hrvatska, ni onda bila, ni danas. Zovite kako se to, eto tu odatret leži. Dakle, radi se samo o jednome slovu. Samo o jednome slovu. Dok sam to raščistio, koliko mi je trebalo vremena? Da to sve staviš neki... A dobro, taj model krivotvorenja vidimo i u ovom novije doba i recimo razdoblje Jugoslavije. I ono, zaista je zapravo čudesno kako sve skupa hrvatski neki identitet opstaje. Uprko svojim pokušajima. Govorim samo primjer što se sve ima. Ima štaki u tom knjizi će biti, dakle, ovisi koja je osoba, jer to je samo osoba. One su to posebne priče. Nikad... Dobro, ja mogu pisati, ali nikad lakše nije išlo. Mislim, to je odvakta... Kada će biti gotova knjiga? Krajem godine. Sad je napisala nešto pola, malo iznad pola. Imaće nekih 400 stranice. Pa ćemo čitati i saznavati. Saznavati, da. Gospodine Domazete, hvala lijepo na jednom vrlo zanimljivom razgovoru.
Mo, hvala i vama, Marko. Uvijek na raspolaganju. Dragi gledatelji, evo to je bilo sve za večeras. Nadam se da nismo bili predugi, ali uvjeren sam da smo bili vrlo zanimljivi. Kako bilo, vidimo se ponovo za 24 sata.